Ljudi stalno grade stvari za kojim se govori da su nemoguće, a geografija ih uvijek prisiljava da budu kreativni. Ove građevine naizgled prko se fizici, a ponekad i zdravom razumu. Počnimo s brojem 40. Most står Sisendet u Norveškoj. Inženjeri su rekli Norveškoj da se ovaj most ne može izgraditi. Same oluje bi ga uništile. Ipak su ga izgradili, a rezultat je pijani most. Strmi vijugavi luk mosta Store Sisendet nije tu samo zbog izgleda. Obalne oluje bile su toliko silovite da su inženjeri morali potpuno odustati od konvencionalnog dizajna mosta i ugraditi val u samu konstrukciju, samo da bi most ostao stajati. Ikonični oblik pomaže pretvoriti kaos u stabilnost. Sljedeći most drži se zajedno samo pomoću kamenja, a stoji već stoljećima. Broj 39. Ovaj most ne bi ni trebao postojati. Smješten u njemačkom parku, vražji most stvara savršen kameni krug kada se reflektira u vodi ispod njega. Nije bilo dostupnog cementa, pa su inženjeri morali u potpunosti osloniti na kamenje koje se međusobno pritišće dovoljno snažno da drži luk zajedno. Iako je most obnovljen još 2018. godine, i dalje je zatvoren za javnost iz sigurnosnih razloga. Ali mostovi ne moraju biti dosadni, baš kao i ovaj sljedeći, broj 38. Što učiniti kada vam treba most za automobile, ali vam je na putu pješački most? Pa izgradite ga iznad. Upravo to je Seul napravio s mostom Bon Po. Automobili mogu lako prijeći vodu, dok stari most Janso ispod nema te sreće. On nestaje pod vodom svaki put kad rijeka Han poplavi. Ostanite s nama. Kasnije ćete vidjeti most koji se sklapa u savršen kotač. Prilično je nevjerojatno. Broj 37. U Indiji beton i čelik ne traju dugo u džungli. Zato su ljudi Varhasi prestali graditi mostove i počeli ih uzgajati. Usmjeravaju korijenje kaučukovaca preko rijeka koristeći izdubljena debla drveća. To je spor posao. Ponekad to traje 15 do 20 godina, ali kad je most spreman, može izdržati 50 ljudi odjednom. Dobro, brzo pitanje. Mislite li da biste mogli hodati po mostu od trada? Broj 36. Zamislite da prelazite duboki kanjon u Andama, preko mosta napravljenog od trave. Upravo to je most Kečua Čaka. Napravljen je od 9000 kg ručno pletene iću trave, proteže se 28 metara i od nje se pletu masivni kablovi i njihajući pod. Izgradile su ga lokalne Kečua zajednice u samo 3 dana, što predstavlja neprekinutu tradiciju staru 500 godina. Izgleda zastrašujuće, ali nekako funkcionira i savršeno je prilagođen za planine. A sada nešto što je manje most, a više vježba povjerenja. Broj 35. Karaka Kerrygaholt, most od Užeta u Sjevernoj Irskoj. Mali sjevernoirski otok koji su koristili ribari bio je potpuno nedostupan brodom tijekom sezone lososa, a pad je bio previše strm za bilo kakvu trajnu konstrukciju. Njihovo rješenje bio je viseći most od Užeta, bez pravih oslonaca, a godinama je imao samo jedan rukohvat. Most je otvoren za javnost, koja može platiti oko $20 da sazna pati li od vrtoglavice. Sljedeće, je li to most ili sat? Zašto ne oboje? Broj 34. Zahvaljujući ekološkim razlozima, most sunčanog sata u Kaliforniji nema stupove u koritu rijeke. Umjesto toga, nagnuti stup visok 66 metara drži platformu. Na ljetni solstici njegova sjena postaje funkcionalni sunčani sat. Sjena se pomiče otprilike 30 cm u minuti, što vam omogućuje da u stvarnom vremenu promatrate rotaciju Zemlje. Sada prelazimo na most na kojem ljudi ne samo prelaze, već i žive na njemu. Broj 33. Firentinski Ponte Vecchio krši sva pravila. Većina mostova služi samo za promet, ali ovaj nosi trgovine i domove. Nakon što je razorna poplava uništila izvorni most 1333. godine, Firenca je izgradila još jači most koji bi mogao preživjeti poplave skloni Arno zauvijek, a pritom nositi 3 kata zgrada iznad. Idemo dalje. Vjerovali ili ne, možete ploviti čamcem preko sljedećeg mosta. Broj 32. Vjerovali ili ne, u Njemačkoj možete gledati kako brod plovi mostom iznad rijeke. Magdeburški vodeni most dug 3000 stopa djeluje kao golema betonska kada, omogućujući plovilima da putuju između istočne i zapadne Njemačke. To je zapravo najduži plovni akvadukt na svijetu. Dovršen 2003. godine za pola milijarde eura, to je dokaz da je ponekad najbolji način prelaska preko vode još više vode. A tek smo počeli. Pričekajte dok ne vidite most koji se uvija, pluta, pa čak i nestaje u oblacima. Broj 31. Most kraljice Eme na Curaçao. Morsko dno zaljeva bilo je previše mekano za postavljanje bilo kakvog konvencionalnog temelja, što je značilo da cijeli most mora plutati ili uopće ne bi mogao postojati.
Dakle, most Kraljice Eme je zapravo ogroman plutajući splav preko dubokog zaljeva na Kurasao. Dva dizelska motora otvaraju jedan kraj mosta poput vrata, kako bi brodovi mogli proći, zbog čega je most dobio nadimak ljuljajuća starica. Most čak preživljava tropske oluje tako što se njiše na valovima umjesto da se bori protiv njih. Nizozemska i kanali idu ruku pod ruku, a to znači i jedinstveni mostovi. Broj 30. U Nizozemskoj most Slauehof podiže se u zrak poput diovske mehaničke ruke kako bi brodovi mogli proći ispod njega, i to sve u roku od 3 minute. Zbog prometnih kanala most se morao brzo otvarati, a da ne usporava gradski promet. Poznat je kao leteći pokretni most, ali ga mještani radije zovu žablji most zbog njegovog neobičnog oblika. Kasnije ćete vidjeti most koji slaže dvije ceste sa po 6 traka jednu na drugu. Zamislite dvokatni most, ali u ogromnim razmjerima. Ali prvo, trepni i mogao bi propustiti nešto posebno. Broj 29. Jeste li ikada vidjeli most kako namiguje? Milenijski most u Gatesheadu radi upravo to, naginjući svoj dvostruki luk preko rijeke Tyne kako bi brodovi mogli proći ispod. Zbog velike količine prometa, fiksni pješački prijelaz bio je nemoguć, a grad je odbio izgraditi bilo što izgleda industrijski pored svoje nove kulturne četvrti. Zato su osmislili most koji koketira s prolazećim plovilima. Idemo u Kinu i na most koji bi vas mogao zavrtjeti. Broj 28. Most Nampu u Kini. Šangaj nije imao mjesta ni na jednoj obali za duge prilazne rampe koje su bile potrebne za most ove visine. Zato su inženjeri morali složiti rampu okomito u obliku vadičepa, umjesto da je rašire vodoravno po gradu. Njegova dvostruka spirala na užurbanjoj strani najveća je na svijetu. Pokušajte se ne zavrtjeti ako se vozite uz nju. Sljedeći most inspiriran je ljudskim genetskim kodom. Broj 27. Helix Bridge u Singapuru uvija se poput divovske niti DNK, stvarajući jedinstvenu pješačku stazu. Od 2010. godine LED svjetla osvjetljavaju parove obojnih slova, C i G u crvenoj, A i T u zelenoj boji, predstavljajući gradivne blokove DNK. Njegov namjerno ljevoruki dizajn čak mu je osigurao mjesto u dvorani slavnih ljevoruke DNK. Koliko mostova se time može pohvaliti? Ovaj sljedeći most, je li to san svakog ljubitelja uzbuđenja ili optička iluzija? Broj 26. Neke fotografije mosta Eshima Ohashi u Japanu čine da njegov strmi nagib izgleda kao okomita litica ili kao roller coaster. U stvarnosti, njegov nagib od 6,1% je taman dovoljan da brodovi sigurno prođu ispod njega. Sa 1,1 milju duljine, to je najveći most krutom konstrukcijom u Japanu, a izgrađen je da izdrži potrese. U međuvremenu, izgradnja ove sljedeće šetnice bila je izazov, čak i za helikoptere. Broj 25. Langkawi Skybridge jedan je od najizoliranijih pješačkih mostova na svijetu, koji visi s jednog stupa visokog 82 metra na malezijskoj planinskoj padini. Svaki dio morao se podizati na vrh teškim transportnim helikopterima. Sa svojih 125 metara duljine, to je također jedan od najdužih zakrivljenih visećih mostova na svijetu. I unatoč svoj toj inženjerskoj zahtjevnosti, izgradnja je koštala samo oko 1,2 milijuna dolara. Vidjeli smo valove, treptanje i puno žica, a to je tek početak. Nastavimo ovu zbunjujuću turneju mostovima. Broj 24. Zlatni most u Vijetnamu podupiru dvije goleme ruke od stakloplastike. Šetnica duga. 490 stopa vijuga oko planinske padine, a ruke podižu zlatni put visoko u zrak. To bi trebalo predstavljati Božje ruke koje podižu zlatnu vrpcu. A kad već gradite most, možete ići na veliko. Broj 23. Vijadukt Milo jedan je od najviših mostova na svijetu. Uzdiže se preko 1100 stopa, što je više od Eiffelovog tornja. Okružen dubokim kanjonom, često je obavijen oblacima, zbog čega imate osjećaj kao da vozite nebom. Široko se smatra jednim od najvećih dostignuća moderne inženjerije. A kada uobičajene metode gradnje ne funkcioniraju, obratite se vojsci. Broj 22. Most preko rijeke Sidu u Kini. Helikopteri nisu mogli prijeći kanjon. Vjetar je potrgao kablove, pa su inženjeri učinili nešto što nitko prije nije pokušao. Ispalili su raketu preko provalije. Ovaj potez uštedio je mjesece opasnog rada. Masivni kablovi mosta toliko su snažni da svaki može podnijeti 43 milijuna funti sile, sigurno držeći konstrukciju iznad kanjona. U nastavku ikona moderne inženjerije, ali prvo pogledajmo konstrukciju otpornu na bombe. Broj 21. Visoko u Himalaji, most Chenab uzdiže se gotovo 1200 stopa iznad korita rijeke u Džamu i Kašmiru u Indiji, čime je postao najviši željeznički most na svijetu. Bez prostora za stupove, inženjeri su izgradili čelični luk dug 1500 stopa, koji prelazi rijeku Chenab.
Izgrađen da traje 120 godina, može izdržati jake vjetrove, potrese, pa čak i eksplozije do 40 tona TNT-a. Idemo dalje. Jeste li znali da Eiffelov toranj nije bio prvi veliki projekt arhitekta? Broj 20. Gustav Eiffelov garabit vijadukt nekoć je bio najviši most na svijetu, s paraboličnim željeznim lukom raspona 541 stope. Njegova upečatljiva crvena boja osmišljena je kako bi se isticala u odnosu na okolinu. Vijadukt je također pokazao Eiffelovo majstorstvo u izgradnji od željeza, godinama prije nego što je izgradio svoj najpoznatiji spomenik u Parizu. Sada jedan od najpoznatijih mostova u književnosti. Broj 19. Vijadukt Glenfinnan izgrađen je od nearmiranog masivnog betona. Prva velika građevina te vrste još od rimskih vremena. Proteže se na više od 1200 stopa, a kasnije je postao svjetski poznat zahvaljujući Harryu Potteru. Ne možemo imati video o mostovima, a da malo ne razgovaramo o Rimljanima, zar ne? Broj 18. Rimski vijadukt Ponte Gard izgrađen je prije 2000 godina bez jedne kapi cementa. S 3 razine lukola, most je visok 160 stopa i u potpunosti se oslanja na gravitaciju i trenje kako bi njegovi kamenovi ostali povezani. Stoljećima je svakog dana prenosio 44 milijuna galona vode, a i danas stoji. Pa kako mostovi preživljavaju u surovim vremenskim uvjetima, Kanada ima odgovor. Broj 17. Kanada se s razlogom naziva Veliki bijeli sjedar. Rijeke se lede, a ledene ploče mogu zdrobiti obične stupove mostova. Most Konfederacije je drugačiji. Koristi nosače u obliku stožca, koji tjeraju led da se podigne prema gore i pukne pod vlastitom težinom. Sa svojih 8 milja, to je najduži most u Kanadi i najduži most na svijetu preko zaleđene vode. Prilično impresivno inženjerstvo. London također ima mnogo kultnih znamenitosti, a ovaj sljedeći most je jedna od njih. Broj 16. Tower Bridge. Najpoznatiji most u Londonu koristi skrivene protutege unutar svojih tornjeva kako bi podigao svoje masivne raspone kako bi propustio brodove s visokim jarbolima. Hidraulični cilindri koji su izvorno bili na parni pogon otvaraju ga za nekoliko minuta, a čak i danas brodovi još uvijek imaju prednost prolaska. Proteže se na 800 stopa, a od 1894. godine otvoren je više od 400.000 puta, sljedeći je simbol New Yorka, broj 15. Kad pomislite na obris New Yorka, vjerojatno zamišljate Brooklynski most. Njegovih 14.000 milja čelične žice čini most 6 puta jačim nego što je bilo potrebno, osiguravajući da nikada neće popustiti. Velik dio njegovog uspjeha zasluga je Emilie Rebling, koja je godinama nadgledala projekt kada je njezin suprug, glavni inženjer, bio prikovan za krevet. Kada dizajnirate most, morate razmišljati o neočekivanom. Broj 14. Most u luci Sydney u Australiji zapravo raste i skuplja se do 7 inča svaki dan zahvaljujući toplini sunca. Kako bi se to omogućilo, diolske šarke na dnu dopuštaju mostu da diše kako se temperature mijenjaju. Izgrađen je s 6 milijuna zakovica, koje drže čelik čvrsto povezanim čak i dok se most pomiče. Inženjeri su naučili na teži način kako održati ovaj sljedeći most stabilnim. Broj 13. Katastrofa na mostu Taj 1879. godine šokirala je Škotsku. Zato su inženjeri, kada su projektirali obližnji most Fort, primijenili hrabar novi pristup. Koristili su čelik, prvi put na nekom velikom britanskom mostu, i konzolnu konstrukciju kako bi odoljeli snažnim vjetrovima koji su uzrokovali prijašnje urušavanja. Sjeverno od Edinburga stoji od 1890. godine i još uvijek je jedan od najčvršćih željezničkih mostova na svijetu. Zatim, prijeđimo na neke od najpoznatijih i najromantičnijih mostova na svijetu. Broj 12. Venecijanski most uzdaha izgrađen je 1600. godine kako bi zatvorenike iz Duždeve palače odveo ravno u njihove ćelije, dajući im posljednji pogled na grad kroz mali prozor s rešetkama. Njegov uski luk drži vapnenac na mjestu već više od 400 godina. Danas je to omiljeno mjesto na Instagramu, ali za zatvorenike koji su ga prelazili, taj posljednji pogled bio je popraćen uzdahom. Sljedeći most jedan je od najimpresivnijih na svijetu. Broj 11. Most Øresund ima krizu identiteta. To je most i tunel u jednom. Povezujući Dansku i Švedsku, inženjeri su ga izgradili na ovaj način kako bi zračni promet u blizini zračne luke Kopenhagen bio nesmetan, omogućili siguran prolaz brodovima i spriječili da ledene mase blokiraju tjesnac. Umjetni otok označava ulaz u tunel. To je čudo moderne inženjerije i vožnju čini nezaboravnom. Prešli smo iluzije, žive rute, plutajuće splavove, DNK zavojnice, a dizajni postaju sve zanimljiviji. Sljedeći je most koji je vjerojatno najpoznatiji most na svijetu. Broj 10. Plime, magla i prijetnja potresa. Most Golden Gate suočio se sa svime, ali njegova najveća prijetnja nije bila priroda, već ljudi.
Na njegov 50. rođendan do 1.000.000 ljudi slilo se na most, dodajući više od 30 milijuna funti težine. Luk se spljoštio, ovjesne žice su zaškripale i na trenutak se činilo da bi most mogao popustiti. Ipak, zahvaljujući nevjerojatnom inženjeringu, most je izdržao. No priroda je natjerala dizajnere da preispitaju ovaj sljedeći most. Broj 9. Most. Akashi Kaikyo u Japanu odoljeva tajfunima i potresima. I to je dobro došlo. Tijekom izgradnje, snažan potres je pomaknuo temelje, prijeteći da uništi planove. Ali japanski inženjeri su produžili središnji raspon za gotovo 1 metar, pretvorivši katastrofu u majstorski potez inženjerstva. U međuvremenu, u Turskoj, mostovi ne služe samo za promet, oni imaju i značenje. Broj 8. Most Čanakale u Turskoj pretekao je most Akashi Kaikyo kao najduži viseći most na svijetu, protežući se gotovo 2000 metara. Njegov dizajn pun je simbolike. Ime i visine tornjeva odaju počast pomorskoj pobjedi iz 1915. godine, dok duljina slavi 100. obljetnicu Turske republike. Imate li kakvih nagađanja o mostu koji je na prvom mjestu? Ostanite s nama i saznajte. Broj 7. Ruski most u Sibiru morao je biti projektiran za ekstremnu hladnoću, gdje nakupljanje leda može mostove učiniti opasno teškima. Stupovi vojnog standarda i omotači kablova za odlađivanje sprječavaju nakupljanje leda, omogućujući mostu da izdrži temperature i do -40 stupnjeva Fahrenheita. Unatoč cijeni od $1 milijardu, kritičari su ga nazvali projektom taštine, budući da je samo oko 25% otoka koji povezuje zapravo asfaltirano. Slijedi kad mostovi postanu golemi. Broj 6. 34 milje dugačak most, Hong Kong, Zhuhai, Macao u Kini, je ogroman mega projekt koji povezuje 3 mosta s kosim zategama, podmorski tunel i 4 umjetna otoka, čineći ga najdužim morskim prijelazom na svijetu. Izgrađen da traje 120 godina, to je inženjersko čudo, ali nije bez kontroverziji. Populacija dupina u blizini mosta pala je za 60% između travnja 2015. i ožujka 2016. godine, a prirodozaštitnici za to okrivljuju izgradnju mosta. Ali kineske ambicije s mostovima tu nisu stale. Broj 5. Ako biste počeli voziti preko mosta Danjan Kunshan u zoru, još uvijek ne biste stigli na drugi kraj do podneva. Prenoseći brze vlakove preko vode, rižinih polja i močvara, izgrađen je da izdrži meko, nestabilno tlo delte rijeke Yangtze. Umjesto da riskiraju pukotine na razini tla, inženjeri su cijelu prugu podigli na više od 2000 stupola, od kojih su neki visoki 30 metara. Sada drži Guinnessov svjetski rekord kao najduži most na svijetu. Dakle, što učiniti kada vam priroda baci sve prepreke? Prilagodite se. Broj 4. Most Rio Antirije u Grčkoj suočava se s gotovo svakim zamislivim izazovom. Duboka voda, nestabilno tlo, potresi, pa čak i pomicanje tektonskih ploča. Zato su inženjeri postali kreativni. Ojačali su morsko dno stotinama šupljih čeličnih cijevi i postavili stupove na debele slojeve šljunka. Tijekom potresa, tornjevi su dizajnirani da se pomiču zajedno s podrhtalanjem, dok šljunak upija energiju. Tako most dug 7400 stopa ostaje čitav čak i kada tlo nije. Idemo sada u Škotsku, gdje vrijeme uvijek otežava stvari. Broj 3. Kada su inženjeri projektirali most Queen's Ferry Crossing, znali su da će vjetar biti pravi neprijatelj. Česte oluje su zatvarale obližnji most Fort Road, a ovaj most je trebao biti most koji se nikada ne zatvara. Ali 2020. godine škotsko vrijeme imalo je posljednju riječ kada je nakupljanje leda prisililo na zatvaranje mosta. Sljedeće, što kažete na most s fora trikom? Broj 2. Većina mostova je statična, ali ne i londonski most Paddington Rolling Bridge. Umjesto podizanja ili okretanja, hidraulični klipovi uvlače pješačku stazu, zbog čega se cijela konstrukcija savija u savršen kotač. U nekoliko sekundi čvrsta infrastruktura pretvara se u samonosivu skulpturu. I sada, napokon, ovaj posljednji most. On se jednostavno razmeće. Broj 1. Most Yangtze-Gang na rijeci Yangtze u Kini slaže dvije ceste sa po 6 traka jednu na drugu, kako bi Wuhan ostao u pokretu. Koštao je $1,2 milijarde i proteže se gotovo 5600 stopa, te drži rekord za najduži raspon dvokatnog mosta na svijetu. Most je izgrađen s potpuno zavarenom čeličnom rešetkastom nosačkom konstrukcijom, što je uštedjelo 10,2% čelika u usporedbi s tradicionalnim metodama. Hvala što ste mi se danas pridružili. Nadam se da ste uživali u videu, a ako želite vidjeti još ovakvih videa, razmislite o pretplati i uključite obavijesti. Zaista čini razliku. Još jednom hvala i vidimo se sljedeći put na Map Packu.
Vjerojatno ste vozili preko njih, hodali po njima ili se možda vozili željeznicom preko njih, ali američki mostovi su puno zanimljiviji nego što mislite. Od mostova koji nestaju do mostova koji ruše rekorde, evo 50 činjenica o američkim mostovima koje bi vas mogla iznenaditi. Broj 50. Najstariji most koji se još uvijek koristi. Krenimo s dijelom žive povijesti. Najstariji most u SAD-u koji se još uvijek koristi je Frankford Avenue Bridge u Filadelfiji. Izgrađen je davne 1697. godine i još uvijek služi prometu. George Washington je prešao ovaj most na putu do svoje prve predsjedničke inauguracije 1789. godine. Izvorno je to bio kameni lučni most za kočije s konjskom zapregom, a danas je dio američke ceste broj 13 i tisuće vozila prelaze preko njega svakodnevno. Ali Frankford Avenue Bridge tehnički minoritički most kada je izgrađen. Čast da bude prvi most izgrađen nakon američke revolucije pripada potpuno drugom mostu. Broj 49. Prvi most izgrađen u SAD-u. Most preko rijeke Charles izgrađen je 1786. godine i povezuje četvrti Charlestown i North End u Bostonu. Most je zapravo zamijenio trajekt koji se koristio još od 1630-ih, a njime je upravljao Harvard College. Kao uvjet za dobivanje povlastice za most, godišnje je Harvard Collegeu isplaćivana svota od 200 funti kako bi se nadoknadili izgubljeni prihodi od trajekta. Izvorni most danas više ne postoji. Zamijenio ga je Charlestown most 1900 godine, a 2025. zamijenit će ga Bill Russell Bridge. Broj 48. Najviši viseći most u Sjedinjenim Državama. Od najstarijeg do najvišeg, Royal Gorge Bridge je najviši viseći most u Americi. Izgrađen 1929. godine kao turistička atrakcija, most prelazi 291 metar, odnosno 956 stopa iznad rijeke Arkansas u Coloradu. I nije za one slabog srca. Most Royal Gorge držao je rekord kao najviši most na svijetu od 1929. do 2001. godine, kada ga je prestigao most Liu Guanhe u Kini. Danas most i park oko njega ostaju turistička atrakcija, s gondolama, sky coasterom, pa čak i ziplinom. Broj 47. Nestajući most. Kad biste imali pogled iz ptičje perspektive na most tunel Chesapeake Bay, izgledalo bi kao da je nedovršen ili da ima rupe u sebi. To je zato što, kao što ime sugerira, to je i most i tunel. Na dvije različite točke duž svojih 17,6 milja preko zaljeva, cesta zapravo uranja pod zemlju kako bi teretni brodovi mogli slobodno prolaziti kroz izuzetno važan plovni put na istočnoj obali. CBVT je zapravo jedan od samo 14 mostno-tunelskih sustava na svijetu. I dok ovaj most nestaje, drugi se zapravo topi. Broj 46. Most koji se topi. U Chicagu postoji most koji se zapravo topi na ljetnoj vrućini. Most DuSable ima čelične dijelove koji se toliko šire na visokim temperaturama da i grad mora polijevati hladnom vodom kako bi most nastavio funkcionirati. Inženjeri ovaj fenomen nazivaju toplinsko širenje. A 2018. godine, kada su ljetne temperature porasle, čelični i asfaltni dijelovi mosta dosegnuli su temperature veće od 100 stupnjeva Fahrenheita, odnosno 37,7 stupnjeva Celzija, sprječavajući otvaranje mosta i prolazak jedrilica ispod njega na rijeci Chicago. Iako most DuSable nikada nije bio u opasnosti od urušavanja, Sjedinjene Američke Države su tijekom godina doživjele svoj dio urušenih mostova. Broj 45. Francis Scott Key. Najviše pažnje u posljednjih nekoliko godina privuklo je urušavanje mosta Francis Scott Key u Baltimoru 2024. godine. Kada je kontejnerski brod Dali doživio potpuni nestanak struje nakon što je napustio luku Baltimore, udario je u jugozapadni stup središnjeg luka mosta, srušivši most u roku od 1 minute. 6 osoba, radnika na održavanju ceste, izgubilo je život zbog toga. Prije nesreće, most Francis Scott Key koristilo je 34.000 vozila dnevno, uključujući 3.000 kamiona, od kojih su neki prevozili opasne materijale zabranjene u 2 lučka tunela. Broj 44. Most koji nije mogao podnijeti ni lagani povjetarac. Nadimak je bio galopirajuće Gerti, a most Tacoma Narrows u saveznoj državi Washington se slavno srušio 1940. godine, samo 4 mjeseca nakon otvaranja. Što je to uzrokovalo? Aeroelastično titranje. Stalni udari vjetra od 40 milja na sat, odnosno 64 km na sat, izazvali su snažnu oscilaciju koja je raskomadala viseći most. Snimka njegova urušavanja i danas se prikazuje na inženjerskim fakultetima. To je dramatičan podsjetnik na to zašto je aerodinamika važna.
Tijekom svog kratkog postojanja, most Tacoma Narrows bio je treći najduži viseći most na svijetu, iza mosta Golden Gate i mosta George Washington. Zapanjujuće, samo je jedna smrt bila posljedica urušavanja, Tabi, Cocker Spaniel. Broj 43, pjevajući most. Govoreći o mostu Golden Gate, on pjeva. Nakon što su 2020. godine postavljene nove letvice na ogradi radi poboljšanja otpornosti na vjetar, stanovnici su počeli primjećivati jezivo, visokofrekventno zujanje tijekom jakih vjetrova. Ispostavilo se da su nove aerodinamične rukohvate nenamjerno pretvorile most u ogroman puhački instrument. Inženjeri sada rade na načinima kako utišati tu melodiju. Ali za sada, u vjetrovite dane, Golden Gate je najmelodičnija znamenitost područja zaljeva San Francisca. Broj 42. Zbunjenost oko boje Golden Gate-a. Još jedna nevjerojatna činjenica o mostu Golden Gate je da njegova svjetski poznata hrđava boja nije bila dio originalnog plana. Zbog zloglasne magle u zaljevu San Francisco, dizajneri su odbacili opcije ugljično-crne ili čelično-sive boje koje su tada bile standardne. Američka mornarica je zagovarala crno-žute pruge preko znamenitosti radi još veće vidljivosti za brodove koji prolaze. Srećom, čelik koji se koristio za izgradnju mosta bio je unaprijed premazan crveno-narančastim temeljnim premazom kako bi ga zaštitio od korozije. Irving Morrow, konzultantski arhitekt, toliko je volio tu nijansu da se zalagao da ona postane trajna boja mosta. Broj 41. Skrivene komore Brooklynskog mosta. Od ikone zapadne obale do tajne istočne obale. Pogledajmo Brooklynski most. Poznati njujorški znamenitost ima tajne vinske podrume ugrađene u rampe koje vode do East Rivera, i na strani Manhattana i na strani Brooklyna. Predložena trasa izgradnje mosta 1880-ih prolazila je kroz dva poduzeća koja su prodavala alkohol, Rackett's Wine Company i Louis D.D. Company. Kako bi ta poduzeća ostala zadovoljna, glavni inženjer mosta, Washington Roebling, uključio je dva trezora u svoj dizajn. Trezori su čak služili kao ilegalni barovi za njujoršku elitu tijekom prohibicije. Nakon stoljeća bogate povijesti, trezori danas služe za pohranu opreme za održavanje grada New Yorka. Broj 40. Most pretvoren u umjetničku instalaciju. Na drugom kraju grada od Brooklynskog mosta nalazi se sada već poznati High Line Park na zapadnoj strani Manhattana. Nekada teretni željeznički most, High Line, je napušten do 1960. godine zbog rasta međudržavnog kamionskog prijevoza. 1950-ih most je uglavnom bio prazan, sve do početka 2000-ih, kada su dvojica dobročinitelja, Joshua David i Robert Hammond, pokrenuli kampanju pod nazivom Prijatelji High Line. Oni su potaknuli grad da prenamijeni stare željezničke ranžirne kolodvore u urbani otvoreni prostor i javnu umjetničku galeriju po cijeni od $240 milijuna. Broj 39. Most koji svijetli u mraku. Tillicum Crossing u Portlandu jedinstven je na nekoliko načina. To je prvi veliki most u SAD-u koji je dizajniran tako da omogućuje pristup vozilima javnog prijevoza, biciklistima i pješacima, ali ne i automobilima. Ali također svijetli u mraku. Rasvjetni sustav koji su dizajnirali Valentina Murch i Doug Hollis zapravo mijenja svjetlosne efekte na mostu ovisno o brzini, dubini i temperaturi vode rijeke Willamette. To stvara noćni spektakl koji se stalno mijenja. Broj 38. Most samo za životinje. Trenutno je u izgradnji i planirano je da bude dovršen 2026. godine. Wallace Annenberg prijelaz za životinje u Agora Hillsu, Kalifornija, nedaleko od Los Angelesa. Kada bude dovršen, most će biti najveći prijelaz za divlje životinje na svijetu, povezujući planine Santa Monica s brdima Simi preko autoceste 101 s 10 traka. Glavna svrha mosta je omogućiti pumama siguran način prelaska opasne autoceste. Godine 2020. biolozi su pronašli prvi dokaz da su planinski lavovi s tog područja genetski izolirani i da se ne mogu razmnožavati izvan vrlo ograničenog područja, što je rezultiralo fizičkim abnormalnostima. Očekuje se da će most također koristiti crvenim risovima, kojotima, sivim lisicama, pticama grabljivicama, tvorovima, glodavcima, jazavcima, crnim medvjedima, gušterima i mazgastim jelenima. Broj 37. Najduži most. Most Lake Pontchartrain Causeway u Louisijani drži rekord kao najduži neprekinuti most preko vode na svijetu. Dug je 24 milje, odnosno 38,6 km od početka do kraja. To znači da biste mogli poredati 4,5 Mount Everesta duž njega, od kraja do kraja. Toliko je dug da na određenim mjestima ne možete vidjeti kopno ni u jednom smjeru, samo vodu. Broj 36. Most koji ni vatra nije mogla zaustaviti. MacArthurov labirint u Oaklandu, Kalifornija, postao je inženjerska legenda 2007. godine. Nakon što je cisterna s gorivom eksplodirala na jednoj od njegovih rampi, otopivši dio nadvožnjaka,
Putnici su se pripremili za višemjesečnu obustavu prometa. Ali inženjeri i ekipe iznenadili su sve kada su završili popravke za samo 26 dana. Ogroman poticajni bonus ubrzao je proces, dokazujući da brza izgradnja nije samo mit, i donio je tvrtki C.C. Myers Corporation bonus od $5 milijuna. Činjenica da je konstrukcija izdržala eksploziju bez potpunog urušavanja također je pokazala koliko moderne sigurnosne značajke i dobar dizajn mogu napraviti ogromnu razliku kada dođe do katastrofe. Broj 35. Most testiran slonovima. St. Louis velik dio svog razvoja duguje Eadsovom mostu, dovršenom 1874. godine. Bio je to prvi čelični most koji je prešao rijeku Mississippi i predstavljao je ogroman napredak u inženjerstvu. U to vrijeme bio je to najduži vučni most na svijetu, a tijekom izgradnje koristile su se kesoni s komprimiranim zrakom, tehnika koja je bila inovativna, ali i opasna. Ali sam most je revolucionirao prijevoz i trgovinu na Srednjem zapadu. A kako bi dokazali da je siguran, prodali su slona preko njega, a zatim je na dan otvaranja preko mosta prošla i limena glazba. Broj 34. Jedini legalni most za base jumping u Americi. U Twin Fallsu, Idaho, most Perrine proteže se gotovo 1500 stopa, odnosno 457 metara, preko kanjona rijeke Snake i uzdiže se 486 stopa, odnosno 148 metara iznad vode. To je jedina građevina u SAD-u na kojoj je base jumping legalan tijekom cijele godine bez dozvole. Odvažnici iz cijelog svijeta dolaze ovdje kako bi skočili s njegovog ruba s padobranima. Čak je i Evel Knievel pokušao preskočiti kanjon blizu ovdje 1974. koristeći svoju raketu na parni pogon Sky Cycle X2 broj 33. Natkriveni mostovi Amerike. Sjedinjene države imaju dugu i bogatu povijest povezanu s natkrivenim mostovima. Ime im savršeno odgovara. Natkriveni mostovi su mostovi koji imaju zidove i krov, stvarajući dojam da ste u zatvorenom prostoru ili u tunelu. Iako se najčešće povezuju s ruralnim dijelovima sjeveroistoka, natkriveni mostovi zapravo su pronađeni diljem cijele zemlje. Nekada je čak 12.000 natkrivenih mostova krasilo krajolek, ali danas je taj broj pao na oko 750. Dugo su kružili popularni mitovi o svrsi ovih mostova. Neki vjeruju da su izgrađeni kako bi spriječili da se konji uplaše zbog brze vode. Drugi su sumnjali da su mostovi pomagali spriječiti putnike da saznaju kakav je zapravo grad u koji ulaze. Pravi razlog je mnogo praktičniji. Zaštititi glavne drvene rešetkaste nosače od utjecaja vremenskih uvjeta. Broj 32. Prijestolnica natkrivenih mostova. Zahvaljujući najprodavanijoj knjizi i filmskom hitu, okrug Madison u Iowi postao je sinonim za romantične stare mostove. Nekada je ovdje bilo 19 natkrivenih mostova, a danas ih je preživjelo samo 6. Svaki od njih je dokaz umijeća iz 19. stoljeća. Mostovi okruga Madison nisu samo lijepi, već su i povijesno značajni. 5 ih je uvršteno u Nacionalni registar povijesnih mjesta. Privlače turiste, fotografe i beznane romantike podjednako. Broj 31. Ukleti most. Emilin most jednotračni, 50 stopa, odnosno 15 metara, dug natkriveni most u Stouffville, Vermont. Legenda kaže da je sredinom 19. stoljeća siromašna djevojka po imenu Emilija trebala na mostu susresti svog bogatog ljubavnika kako bi potajno pobjegli i vjenčali se unatoč željama njegove obitelji. Kad se nije pojavio, Emilija je navodno umrla na mjestu mosta. Danas je most atrakcija za turiste i istražitelje paranormalnog, uz priče o grebotinama nalik kandžama na bokovima automobila i Emilijinom sablasnom glasu koji dopire iz unutrašnjosti mosta. Broj 30. Najširi most. Već smo obradili najduži. Sada pređimo na najširi most u Sjedinjenim državama. Ta čast pripada Driscollovom mostu, koji je dio Garden State Parkwaya u New Jerseyu. Driscollov most ima čak 15 prometnih traka i 6 zaustavnih traka, što ukupnu širinu na nekim mjestima čini oko 76 metara, odnosno 250 stopa, što je otprilike visina divovske sekvoje. Ali u Teksasu je sve veći i zapravo smo pronašli jedan koji ga nadmašuje. Broj 29. Most s najviše traka. Ogromno proširenje Katy autoceste u Houstonu stvorilo je čudovište. Najširi most na svijetu prema nekim podacima, dionica iznad Beltway 8 ima 26 traka, uključujući glavne trake, servisne ceste i HOV trake. Tehnički gledano radi se o vijaduktu, mostu izgrađenom iznad kopna, a ovaj dio je redefinirao izraz izvanredni teret. Izgrađen kako bi olakšao zlovlasni promet u Houstonu, više nalikuje golemom prometnom čvorištu nego tradicionalnom mostu.
Ali čak i sa svim tim trakama, promet se i dalje može zagušiti. Dokaz da kad je riječ o infrastrukturi, veće nije uvijek i bolje, ali svakako ostavlja dojam. Broj 28. Dva mosta u jednom. U Portlandu, Oregon, čelični most je rijedak inženjerski dragulj. Ima dvije razine i obje se mogu pomicati. To je jedini most s dvije razine i neovisnim podizanjem na svijetu. Donja razina, koju koriste vlakovi, biciklisti i pješaci, može se podizati neovisno o gornjoj razini koja je namijenjena automobilima. Ovaj dvostruki sustav podizanja omogućuje riječnom prometu prolazak uz minimalne smetnje. Otvoren 1912. godine, most je vidio električne tramvaje, dizelske lokomotive, a sada i laku željeznicu. To je mehaničko čudo, san svakog multitaskera i vitalna poveznica u jednom od najprijateljskijih gradova za bicikliste u zemlji. Broj 27. Most s parkom na vrhu. Dallas je prometnu rugobu pretvorio u zelenu oazu s mostom Clyde Warren Park. Ovaj park na platformi nalazi se iznad ukopane autoceste Woodrow Rogers i besprijekorno povezuje gradske četvrti Uptown i Downtown. Izgrađen od betona i čeličnih greda, most park nosi drveće, fontane, kamione s hranom, pa čak i park za pse, dok automobili prolaze ispod, nesvjesni da voze ispod javnog prostora. Otvoren. 2012. godine ovaj park je preoblikovao pojam mosta. Ne samo put preko nečega, nego i platforma za nešto. Postao je uzor za urbanu revitalizaciju diljem zemlje. Broj 26. Recikliraj most. Zašto baciti most kad ga možeš reciklirati? Upravo se to dogodilo s originalnim istočnim dijelom mosta San Francisco-Oakland Bay. Nakon što je zamijenjen 2013. godine, dijelovi starog mosta su spašeni i ponovno iskorišteni. Dio čelika iskorišten je za izradu biciklističke staze u Oaklandu. Ostali dijelovi su otopljeni za ponovnu upotrebu u javnoj umjetnosti i arhitekturi diljem Kalifornije. Čak su i kultni zakovci s mosta pronašli novi život kao utezi za papir i suveniri. Broj 25. Najkraći međunarodni most u SAD-u. U Ženevi, Ohio, natkriveni most West Liberty proteže se samo 18 stopa, odnosno 5,5 metara preko potoka Coles, čime je zaslužio titulu najkraćeg natkrivenog mosta u Sjedinjenim Državama. Most je dizajnirao John Smollen, bivši inženjer okruga Ashtabula i tvorac još jednog rekorda, mosta Smollen Gulf, najdužeg natkrivenog mosta u zemlji, koji se proteže više od 613 stopa, odnosno 187 metara. Broj 24. Kalifornijski most koji ne vodi nikuda. U Americi postoje ne jedan, već dva poznata mosta koji ne vode nikuda. Prvi je pravi most u planinama San Gabriel u južnoj Kaliforniji. Most koji ne vodi nikuda u Los Angelesu izgrađen je 1936. godine, preko jaza koji je izdubila istočni ogranak rijeke San Gabriel. Most je izgrađen kako bi služio kao poveznica na cesti između doline San Gabriel na jugu i Wrightwooda na sjeveru. Međutim, u proljeće 1938. godine velika poplava je odnijela cestu koja je vodila do mosta. Cesta nikada nije obnovljena, a izgradnja je napuštena zbog nedostatka financijskih ulaganja. Most i dalje ostaje izoliran duboko u planinama San Gabriel. Most koji ne vodi nikamo postao je odredište za planinare i skakače na bandžiju, koji skaču s bočne strane dramatičnog mosta u obliku luka. Broj 23. Aljaskanski most koji ne vodi nikamo. Aljaskanski most koji ne vodi nikamo, službeno nazvan most otoka Gravina, zapravo nikada nije izgrađen. Bio je to prijedlog mosta početkom 2000-ih za povezivanje grada Ketchikan na Aljasci s otokom Gravina, koji je tada imao samo 50 stanovnika. Procijenjeni trošak mosta bio je $398 milijuna. Postao je nacionalni simbol rasipnog trošenja državnog novca, a John McCain je iskoristio to pitanje u svojoj kampanji 2008. godine kao primjer državnog rasipanja koje je želio zaustaviti. Jedini problem, njegova kandidatkinja za potpredsjednicu isprva je podržavala projekt prije nego što mu se usprotivila. Broj 22. Plutajući most. Plutajući most Evergreen Point u Seattlu, također nazvan Most 520, najduži je plutajući most na svijetu. Proteže se na više od 7700 stopa, odnosno 2347 metara preko jezera Washington, a podržavaju ga masivni betonski pontoni umjesto stupova ili tornjeva. Dno jezera je previše duboko i mekano da bi podržalo tradicionalne stupove mosta. Umjesto toga, most pluta na površini vode, savijajući se i njišući s vjetrom i valovima. Broj 21. Most napravljen od stakla. Zastrašujući i prekrasan. Gatlinburg Sky Bridge u Tennesseeu. Najduži je viseći pješački most u Sjevernoj Americi.
Prostire se 680 stopa preko doline u gorju Smoky Mountains, što je duže od 2 nogometna igrališta. Središnji dio mosta ima raspon od 30 stopa, odnosno 9 metara, koji je potpuno izrađen od stakla. Dok prelaze most, posjetitelji mogu pogledati ravno dolje na šumsko tlo stotinama stopa ispod sebe. Neki ljudi uživaju u tom uzbuđenju, drugi se ukoče na pola puta. Bilo kako bilo, to je jedno od najposebnijih iskustava prelaska mosta u zemlji. Broj 20. Most od stakla. Most od stakla u Tacomi, Washington, pomalo je pogrešno nazvan. Otvoren 2002. godine kao dar gradu, pješački most dug 152 metra 500 stopa povezuje muzej stakla na Tea Falls Waterwayu s centrom Tacome. Cijela šetnica ukrašena je staklenim instalacijama i umjetničkim dijelima umjetnika Dale Chihulia, koji most opisuje kao ulaz koji dočekuje ljude u Tacomu. Broj 19. Most koji je promijenio naciju. Ponekad značaj mosta proizlazi iz onoga što se tamo dogodilo. Most Edmund Pettus, koji prelazi rijeku Alabamu u Selmi, dug je nešto više od 1200 stopa, odnosno 366 metara, ali njegov utjecaj na američku povijest je monumentalan. Izgrađen 1940. godine, ovaj skromni čelični lučni most postao je epicentar pokreta za građanska prava 7. ožujka 1965. na Krvavu nedjelju. Mirne prosvjednike koji su prelazili most brutalno su napali pripadnici državne policije, a slike su šokirale naciju. Taj događaj pomogao je potaknuti podršku za zakon o biračkim pravima iz 1965. godine. Danas most još uvijek stoji, nagrizen vremenom, ali ponosan. Simbol hrabrosti, borbe i nedovršenog puta prema pravdi. Neki mostovi služe prometu, drugi nose povijest. Broj 18. Most otvarač za konzerve. U Durhamu, Sjeverna Karolina, postoji mali most koji je proslavio se na internetu jer nije bio baš prijateljski nastrojen prema kamionima. Nadimak mu je otvarač za konzerve, a nadvožnjak u ulici Gregson ima visinu prolaza od nešto manje od 12 stopa, odnosno 3,6 metara, i godinama je s veseljem gutao visoka vozila. Sandučari, selidbeni kombiji, pa čak i povremeni iznajmljeni kamion, svi su postali žrtve nemilosrdne čelične grede tog mosta. Postavljena je web kamera kako bi zabilježila razaranje, a na YouTubeu je to izazvalo salve smijeha. Godine 2019. grad ga je napokon podigao za 8 inča, odnosno 20 cm. Ali ne brinite, još uvijek povremeno ugriza. Broj 17. Most ujedinjenja. U Washingtonu DC, Arlington Memorial Bridge nije samo most. To je simboličan prijelaz između rata i mira. Dovršen 1932. godine proteže se preko rijeke Potomac, povezujući Lincolnov Memorial s nacionalnim grobljem Arlington. Njegova lokacija nije slučajna. Predstavlja ponovno ujedinjenje sjevera i juga nakon građanskog rata, pri čemu Lincoln gleda prema grobovima poginulih vojnika Unije i Konfederacije. Vojnici prelaze preko njega u punoj uniformi tijekom državnih sprovoda i nacionalnih događaja. Broj 16. Most Trola. Most George Washington u Sijetlu ima šarmantni pokretni most, prekrasan pogled i trola koji živi ispod njega. Smješten ispod onoga što je također poznato kao most Aurora, nalazi se Fremont Troll, kolosalna betonska skulptura koja drži Volkswagen bubu kao da je igračka. 18 stopa visok, 5,5 metara i težak 13.000 funti ili 5.897 kg, otprilike koliko i slon. Fremont Troll postavljen je 1990. godine kao javni umjetnički projekt. Ovaj jednooki div brzo je postao kultna ikona i magnet za selfije. Broj 15. Most Šišmiša. Most na Aveniji Kongres u Austinu izgleda prilično normalno tijekom dana. 6 traka prometa preko jezera Lady Bird, ali sa zalaskom sunca postaje pozornica za najveću urbanu koloniju šišmiša u Sjevernoj Americi. U kasno proljeće i ljetnim večerima gotovo 1,5 milijuna brazilskih šišmiša slobodnog repa izlazi ispod mosta u kovitlajućem oblaku krila. Turisti hrle da to vide. Mještani planiraju spojeve oko toga. Šišmiši čak pomažu u suzbijanju komaraca. Broj 14. Još jedan ukleti most. Izgrađen u 19. stoljeću, Saksov natkriveni most blizu Gettysburga u Pensilvaniji koristile su i unijska i konfederacijska vojska tijekom građanskog rata. Neki kažu da ga još uvijek koriste, samo što su sada duhovi. Posjetitelji prijavljuju čudne zvukove, maglovite figure i hladna mjesta čak i tijekom ljetnih vrućina. Legenda kaže da su 3 špijuna konfederacije obješena na mostu nenosače i da njihovi duhovi nikada nisu otišli. Broj 13. Grad mostova. Pittsburgh nema samo nekoliko mostova, ima ih 446.
to je više nego Venecija. Smješten između rijeka Allegheny, Monongahela i Ohio, Pittsburgh je sebe nazvao gradom mostova. Mješavina dolina, rijeka i čeličarske industrije pretvorila je ovaj grad u prijestolnicu izgradnje mostova. Od jarko-žutog trojica sestrinskih mostova blizu PNC parka do legendarnog Fort Pitt mosta, Pittsburgh dokazuje jednu stvar. Ako ne možeš zaobići, premosti ga. Broj 12. Najprometniji most. Most Georgea Washingtona prevozi više prometa nego bilo koji drugi most u zemlji. Protežući se preko rijeke Hudson između New Yorka i New Jerseya, ovim dvonivojskim divom u prosjeku prođe više od 100 milijuna vozila godišnje, oko 300.000 dnevno. Izgrađen 1931. godine, izvorno je imao samo jednu razinu. Ali 1960-ih inženjeri su doslovno udvostručili kapacitet dodavanjem druge razine, čime je most dobio nadimak Marta, kao u George i Martha Washington. S 14 traka, nevjerojatnim pogodom na panoramu grada i stalnim prometom, to je manje most, a više neprekidna betonska kolona. Broj 11. Most špijuna. Protežući se preko tirkiznih voda poput špagete, sedmomiljski most na Florida Keys jedan je od najdužih mostova u SAD-u i to se itekako osjeti. Dovršen 1982. godine, sadašnji most zamijenio je originalnu verziju iz 1912. koju je izgradio željeznički tajkun Henry Flagler. 7 milja, odnosno 11 km. Okruženi ste samo nebom, morem i možda pokojim pelikanom. Most je toliko slikovit da ga je Hollywood poželio učiniti zvijezdom. Posebno u špijunskim filmovima, Prava laž, Dozvola za ubojstvo i Prebrzi i prežestoki. Broj 10. Most koji je srušio golublji izmet. Godine 2007. kada se srušio most I-35 West preko rijeke Mississippi u Minnesoti, poginulo je 13 ljudi, a oko 145 je ozlijeđeno. Prije nego što se srušio, most je svakako imao svoj udio uobičajenih problema. Bio je izložen velikom prometu i oslabljen zbog nedostajućih vijaka i pucanja čelika. Kada su stručnjaci počeli analizirati srušeni most, pronašli su znatne količine korozivnog golubljeg izmeta. Pun amonijaka i kiselina, izmet je vjerojatno ubrzao kemijske reakcije koje su uzrokovale hrđanje čelika ispod. Ali kao što ćemo uskoro vidjeti, golublji izmet nije jedina vrsta izmeta koja može pogoditi promet oko mosta. Broj 9. Toaletni most benda Dave Matthews Band. Godine 2004. most Kinzie Street u Chicagu dospio je na naslovnice, ne zbog svoje arhitekture, već zbog onoga što je na njega palo. Autobus na turneji benda Dave Matthews Band prelazio je most kada je, iz razloga koji nisu sasvim jasni, vozač ispraznio spremnik za otpadne vode autobusa kroz rešetku na cesti. Nažalost, ta rešetka nalazila se točno iznad broda za razgledavanje na otvorenom, punog ništa neslutećih putnika. Više od 800 funti, odnosno 363 kg otpada, sručilo se na riječnu kruzer ispod. Uslijedile su tužbe, plaćene su kazne, upućene su isprike, a Chicago je na svoj popis neobičnih turističkih iskustava dodao i biološku opasnost visine. Broj 8. Ukradeni most. Godine 2011. Lopovi u Pensilvaniji izveli su krađu infrastrukture bez presedana. Ukrali su cijeli čelični most, dug 15 metara, odnosno 50 stopa. Rastavili su cijelu konstrukciju, vike, grede i sve ostalo, tijekom nekoliko dana i prodali je kao staro željezo. Vlasti u North Beaver Townshipu primijetile su da most nedostaje, tek kada ga je netko pokušao koristiti i shvatio da ga više nema. Očito je krađa bakrenih žica bila premala stvar. Ova ekipa je prešla na cijele mostove. Broj 7. Most iz 1000 reklama. Spektakularno smješten uz kalifornijsku cestu Highway 1, most Bixby Creek prava je zvijezda. Izgrađen 1932. godine tijekom Velike depresije, ovaj betonski luk proteže se 714 stopa, odnosno 218 metara preko surovog kanjona i visok je 280 stopa, odnosno 85 metara. Zahvaljujući svojoj zadivljujućoj lokaciji i elegantnom dizajnu, most se pojavio u desecima reklama, televizijskih emisija i brojnim Instagram selfijima. To je jedan od najfotografiranijih mostova na svijetu, čak i ako polovica ljudi koji da slikaju ni ne zna njegovo ime. Broj 6. Most koji je tehnički brana. Hooverova brana nije samo brana, to je također most preko kojeg možete voziti. Dovršena 1936. godine, preko nje prolazi cesta točno po vrhu. Međutim, od 2010. godine tranzitni promet je preusmjeren na most Mikea O'Callagana i Pata Tillmana. Ali godinama je to bila glavna ruta za kamione i putnike.
što je značilo da vam je GPS mogao reći da vozite po brani. Vozila još uvijek mogu koristiti most na vrhu, ali ulaz s Arizone je zatvoren. Posjetitelji mogu voziti mostom i diviti se inženjerskom rješenju prije nego što se okrenu i vrate istim putem kojim su došli. Broj 5. Most s najskupljom cestarinom. Verrazano Narrows most u New Yorku, koji povezuje Staten Island i Brooklyn, drži titulu najskuplje cestarine na mostu u SAD-u, koja je u jednom trenutku dosezala i do 19.000. Otvoren 1964. godine. Tada je bio najduži viseći most na svijetu. Most se proteže na 13.700 stopa, odnosno 4.176 metara, i pruža zadivljujući pogled na njujoršku luku. Unatoč visokoj cestarini, i dalje je vitalna prometnica za putnike i ključna značajka gradske panorame. Ime mosta odaje počast talijanskom istraživaču Giovanniju da Verrazzanu, prvom europljaninu koji je ušao u njujoršku luku. Broj 4. Ikona Route 66. Most Chain of Rocks kod St. Louisa u Missouriju poznat je po svom zavoju od 30 stupnjeva na sredini, što je dizajnerska posebnost napravljena kako bi se izbjegao vodozahvatni toren. Otvoren 1929. godine, služio je putnicima povijesne rute 66, sve do 1970. godine. Danas je to pješačka i biciklistička staza koja nudi panoramski pogled na rijeku Mississippi. Jedinstveni kut mosta i povijesni šarm učinili su ga omiljenim među fotografima i zaljubljenicima u povijest. Čak se pojavio i u filmu Bijeg iz New Yorka iz 1981. godine, gdje je glumio izmišljeni most 69. ulice. Broj 3. Spiralni most. Izgrađen 1895. godine, originalni spiralni most u Hastingsu u Minnesoti nije bio samo jedinstven, već i vrtoglav. Umjesto standardne rampe, most je imao spiralni prilaz koji je vodio promet u krug od 360 stupnjeva prije prelaska rijeke Mississippi. Mještani su željeli da most završi u užurbanom centru grada, a ne da ga zaobiđe. Iako je original srušen 1951. godine, još uvijek živi u lokalnom sjećanju. Danas grad ponosno slavi svoju ostavštinu festivalom i nešto izravnijim mostovima. Broj 2. Stanje mostova u SAD-u. Od preko 600.000 mostova u Sjedinjenim državama, otprilike 6,8%, odnosno oko 42.000, ocijenjeno je kao u lošem stanju, prema podacima iz 2024. godine. Ti mostovi nisu nužno pred urušavanjem, ali zahtijevaju značajno održavanje ili zamjenu. Unatoč stalnim naporima i saveznim ulaganjima, poput zakona o ulaganju u infrastrukturu i radna mjesta, tempo popravaka je postupan. Mnogi od ovih starih građevina i dalje podnose svakodnevni promet, što naglašava važnost stalnog financiranja infrastrukture i pažnje kako bi se osigurala sigurnost i funkcionalnost u cijeloj prometnoj mreži zemlje. I na kraju, broj 1, prvi most. Dugo prije čelika i betona postojao je Beringov kopneni most, vjerojatno pradjed američkih mostova. Prije otprilike 35.700 godina tijekom posljednjeg ledenog doba, razina mora se spustila i otkrila kopnenu masu široku 600 milja, odnosno 966 km između Sibira i Aljaske. To nije bio most u modernom smislu, nije bilo naplatnih kućica ni prometnih gužvi, ali možda je prenio prve ljude u Sjevernu Ameriku. Ovaj drevni prijelaz povezao je kontinente, potaknuo migracije i oblikovao samu populaciju zapadne hemisfere. Hvala što ste mi se danas pridružili. Nadam se da vam se svidio video, a ako želite vidjeti još ovakvih videa, razmislite o pretplati i uključite obavijesti. Zaista čini razliku. Hvala još jednom i vidimo se sljedeći put na Map-Packu. Rimljani su o tome sanjali. Mafija je to gotovo spriječila, a sada, protiv svih izgleda i osnovne računice, Italija to zapravo radi. Dobiva most. To je hrabro, skupo je i možda će zauvijek promijeniti Italiju. Kako? Nastavite gledati i saznajte. Dana 6. kolovoza 2025. talijanska vlada odobrila je plan za izgradnju najdužeg visećeg mosta na svijetu. I mislim stvarno dugog. Trenutni rekorder je u Turskoj, nešto više od 6.600 stopa slatko. Talijanski će biti gotovo duplo duži, 12.000 stopa. Turski će izgledati kao igračka za kupanje. To je manje most, a više pokazivanje nacionalnog ega. Rim kaže da će to potaknuti gospodarstvo, možda čak i ujediniti zemlju. Naravno, to je ista zemlja koja se još uvijek prepire oko toga koja regija pravi pravu picu. Ali zašto napraviti tako čudovište? 3 riječi. Lokacija, lokacija, lokacija. Ista ona lokacija koja uništava snove o mostu, još od kad Italija nije ni bila, pa Italija.
Generali, carevi i inženjeri su svi pogledali to mjesto i rekli, možda ipak ne. Vidiš taj dio mora, onaj koji odvaja Siciliju od kopna. To je Mesinski tjesnac. Na najužem dijelu širok je oko 3,2 km, a na najširem, kod grada Messine, 5,1 km. Nije ogromno, ali je dovoljno. Rimljani su razmišljali o gradnji mosta. Sicilija je bila središte prvog punskog rata. Htjeli su most dovoljno čvrst za slonove, divlje životinje naravno, ali još uvijek lakše od SUV-a prosječne mame. Plan? Zavezati 1000 bačvi zajedno, staviti platforme na vrh i prevesti vojsku preko. Što bi moglo poći po zlu? Povjesničari sumnjaju da se to ikada dogodilo, ne samo zbog slonova, već i zato što je teško osvojiti prirodu kad ti most ljulja kao žele. Sljedeći plan bio je most od brodova. Taj je predložio konzul Metel, koji je očito mislio da je pomorski promet samo prijedlog. Ideja nije dugo potrajala. Plutajući most nije baš trajan, pogotovo kad se nalazi na jednom od najprometnijih brodskih putova na Sredozemlju. Više je brodova prolazilo kroz tjesnac sa sjevera na jug, nego s istoka na zapad. Dakle, da, nije baš idealno kad je tvoj most zapravo plutajuća prepreka. Morska blokada? Čekaj, prepreka. Idemo s preprekom. Mnogi su ljudi nakon toga sanjali o mostu. U međuvremenu ja sanjam o uspješnoj YouTube karijeri. Uglavnom, Karlo Veliki je razmišljao o tome. I normanski osvajači također. Svi su imali ideje, nitko nije imao rezultata. Čak je i u 1870. godinama potpuno novo kraljevstvo Italije pokušalo i kao većina državnih projekata nikad nije prošlo dalje od nacrta. Pa što se događa? To je samo most, zar ne? Ove vode nisu samo nemirne, one su legendarne, doslovno. Već gotovo 3000 godina potapaju snove i brodove. Pogledaj ovu NASA-inu satelitsku fotografiju. Vidiš li onaj grad na sjeveru Kalabrije? To je Scila, da, nazvan po onoj Skili. Za one koji su propustili osnove grčke mitologije, to je šesteroglava morska neman iz Homerove Odiseje. Točno nasuprot Haribdi. To je mitski vrtlog koji je mogao progutati cijele brodove. Ovo je kraj gdje su mornari odlazili u smrt. Ali, znaš, pjesnički. Ali evo u čemu je stvar. Ovo nije samo stvar mita. Dobro, Scila možda jest, ali Haribda je stvarna. Mesinski tjesnac je pravo središte za vrtloge i virove. Zašto? Počni na jugu u Jonskom moru. To je dio Sredozemnog mora smješten između zapadne obale Grčke i južnog vrha Italije. Glavna struja kroz Mesinski tjesnac ide prema sjeveru, ali postoji i druga, manja, opakija. Ona koja voli ušuljati se i zadati nekoliko udaraca, gotovo doslovno. Sjeverno od Sicilije nalazi se Tirensko more. Smješteno je između zapadne obale Italije i otoka Korzike, Sardinije i Sicilije. Ono šalje svoju vlastitu struju kroz tjesnac, koja se nekako uspijeva slagati s onom drugom. Te dvije struje postigle su iznenađujuće stabilno primirje, gotovo civilizirano. Pomislili biste da su ljudi, kad bi ljudi ikada bili toliko razumni. U pravom tjesnacu dvije struje izmjenjuju se svakih 6 sati, kao cimeri na pasivno-agresivnom rasporedu čišćenja. Njihovo stalno izmjenjivanje stvara kaos kakav ne postoji nigdje drugdje u Sredozemlju, koje je u usporedbi zapravo ogromna slana kada. Većina Sredozemlja jedva da se miče s plimama manjim od 30 cm. Zašto? Zato što je Sredozemlje na neki način svoj vlastiti mali svijet. Njegova jedina vrata prema Atlantiku su Gibraltarski tjesnac širok 13 km. To je kao preuveličani izbacivač koji drži divlji ocean podalje. Pogodna prepreka za mornare koji više vole da im voda bude malo manje smrtonosna. Ali Mesinski tjesnac je iznimka, pravi buntovnik. Uski prolaz između Tirenskog i Jonskog bazena stisne vodu kao pritisnuto crijevo. Samo što ovo crijevo uzvraća udarac. Struje buče, kovitlaju se i uvijaju. I to je samo na površini. Prava priča, ona se skriva ispod. Ispod valova Mesinski tjesnac izgleda kao naopaka planina. To je na raskrižju Ganzeri Punta Pecu, mjestu koje zvuči kao sladoled, ali padine koje vode do te točke daleko su od ravnih. Na sjeveru, u Tirenskom moru, morsko dno se postupno spušta dok ne dosegne oko 1,2 milje dubine kod otoka Stromboli. Tada stvari postaju neugodne. Samo nekoliko kilometara iza raskrižja, morsko dno naglo pada, 1600 stopa. Zatim još jedan dio, dubok, 6600 stopa, na spoju između rta Tarmina i rta Darmi. To nije morsko dno, to je vlak smrti za ribe. Ta neravna dubina stvara dvostruki ljevap tjesnaca. Kada Tirensko more ima plimu, Jonsko more ima oseku. Zatim se zamijene, kao dva oceana u borbi za skrbništvo nad morskim dnom.
Ali čekajte, ima još. Naravno da ima. Još 3 stvari čine ovo mjesto toliko nestabilnim, kao da Mediteran prolazi kroz krizu srednjih godina. Prvo, temperatura. Tirensko more ostaje toplo zahvaljujući svom zatvorenom obliku. U međuvremenu, Jonsko more ostaje hladnije i promjenjivije. I to nije njihova jedina razlika, ni približno. Tirensko more možda pobjeđuje po toplini, ali Jonsko zna ugristi. Slanije je i gušće od Tirenskog. Rezultat, 2 mora koja se ne slažu. Jedno je blago, drugo čudljivo. Klasično mediteransko rivalstvo među braćom. Zajedno, ovi uvjeti stvaraju plimne struje koje mogu doseći brzinu do 9,2 km/h. Na kopnu to nije puno, ali pod vodom sasvim druga priča. Kad jonska struja preuzme kontrolu, hladna voda se diže odozdo, dolazi do uzdizanja. Savršeno za ribe, no prava noćna mora za svakoga tko pokušava izgraditi nešto što se odmah ne uruši. Kad tirenska struja preuzme vodstvo, voda teče prema jugu, ali je toplija, lakša. Klizi po površini kao da je predobra da bi se miješala, pomalo kao ja na zabavama. Ispod 30 metara jonske vode i dalje vode glavnu riječ. Čak i more ima problem s hijerarhijom. Ovo raskrižje sudarajućih struja stvara vrtloge i virove. To je isti kaos za koji je Homer okrivio morsko čudovište Haribdu. Mit? Naravno, ali nestabilnost je itekako stvarna. Možete je vidjeti iz svemira. Satelitske snimke prikazuju valove koji se uvijaju kao da more ima krizu identiteta. Dolje na zemlji pronaći ćete plaže prekrivene morskom travom, otrgnutom s morskog dna i izbačenom na obalu silovitim plimama. Osjećate li se hrabro? Tjesnac je također odlično mjesto za ribolov. Plime tjeraju ribe iz dubina na površinu. Nabavite čamac, usidrite ga u tjesnacu i pripremite se na teške uvjete. Možda ćete kao nagradu uspjeti uloviti puno ribe. Ovo je žarište za sabljarke, tune, atlantsku skušu, albakore i druge vrste, no o životinskom svijetu više kasnije. Ovo je map pack, a ne kanal o ribolovu. Ako volite ovakva detaljne geografske analize, svakako pritisnite gumb za pretplatu. U suprotnom, moji će roditelji saznati da YouTube nije bila faza. Dakle, plime i struje su samo prva glavobolja za inženjere, ali nisu jedina. Poseidon nije zagočavao Odisejev život samo zato što je vladao morem. Bio je i bog potresa, a ova regija imao je pune ruke posla. Mesinski tjesnac smjestio se duž niza rasjednih linija. Tu je i prikladno nazvani rasjed mesinskog tjesnaca. Bodovi za iskrenost, 0 za kreativnost. Zatim tu je rasjed Capo Pelliero, rasjed Tindari, svi su dio kalabrijskog luka. Ali prava predstava je ispod površina. Ovdje se susreću euroazijska i afrička ploča. I kao u svakom napetom odnosu, stabilnost im je jača strana. Potresi su ovdje stalni pratitelji. Možda nisu toliko dramatični kao Haribdini vrtlozi, ali i dalje vam mogu pokvariti dan. U prosincu 1908. godine potres magnitude 7,5 pogodio je područje ispod Tjesnaca. Potpuno je uništio Messinu i Reggio Calabriju. Oko 100.000 ljudi je poginulo. Bio je to jedan od najsmrtonosnijih potresa u povijesti i nije bio jedini takav. Slični potresi su tijekom godina potresali ovu regiju. Ovdje se zemlja ne samo pomiče, već i pamti stare zamjerke. Tjesnac redovito dobiva podsjetnike na svoju nestabilnost. Manji potresi, magnitude 4,7, redovito su pogađali ovo područje 1952., 1961., 1975. i 1985. godine. Od tada je bilo mirno, što u geološkim terminima nikad nije dobro. A postoji i još jedan izvor tektonskog stresa u regiji. Putujte 80 km jugozapadno. Vidite li onu šiljastu stvar iz koje izlazi dim? To je Gospodarica prstenova, planina Etna. Broj erupcija najmanje 186 puta od 1500 godine prije Krista. To je jedna erupcija svakih 19 godina. Ali nemojte misliti da to funkcionira po rasporedu. Godine 2011. eruptirala je 11 puta u 3 tjedna. Pravi, gledajte mene trenutak. Iznenađujuće, erupcije Etne nisu sve loše ako zanemarite lavu i slične stvari. Vulkansko tlo koje ostavljaju iza sebe nevjerojatno je plodno. Kao da je priroda napravila svoju verziju poklon košare za ispriku što ti je zapalila kuću. Zato otprilike 20% stanovništva Sicilije živi blizu Etne. Znaju gdje je sigurno, uglavnom. Manje od 100 ljudi zapravo živi unutar 3 milje od kratera. Ponekad Etna preskoči tu amatersku predstavu. Godine 1669. eruptirala je tako snažno da je lava stigla do gradskih zidina Katanije 25 milja dalje. 5 tjedana nakon što je počelo, kada Etna podivlja, stvarno se posveti tome. To nije dovoljno da stigne do Mesinskog tjesnaca. Dakle, dobre vijesti. Inženjeri mosta neće morati projektirati most oko rastopljene lave.
Loša vijest. I dalje se nalazi tik uz jedan od najaktivnijih vulkana u Europi. Stalna tutnjava dodatno povećava tektonski stres. Godine 2018. potres jačine 4,9 pogodio je istočnu stranu Etne. 2 stoljeća ranije bio je to potres jačine 6,2. Erumpirala je 2 put samo u 2025. Jedna erupcija prizemljila je letove iz zračne luke Catania zbog oblaka pepela. Letjeti kroz vulkanski pepeo je dovoljno loše. Voziti kroz njega? Sretno s tim zahtjevom za osiguranje. Jaki morski struje, bijesne planine koje izbacuju oblake pepela i stalni potresi ne samo da kompliciraju stvari. Oni znatno povećavaju cijenu. I to puno. Svaki most preko Mesinskog tjesnaca bio bi pod stalnim stresom. Znam taj osjećaj. To znači bez prečaca, bez kreativnosti u budžetu. Mora podnositi savijanje, smicanje i aksijalne sile sve odjednom. Pritisak odozdo, sa strane, zapravo iz svakog smjera osim korisnog. Obično se stupovi visećih mostova drže jednostavnog pravila. 1 inč promjera za svaki stopu raspona. Dakle, temelj od 20 stopa znači otprilike stup od 20 inča. Jednostavna matematika. Ali Mesinski tjesnac nije jednostavan, sjećaš se? Struja ovdje kovitla u morsko dno, odnoseći sve što nije pretjerano izgrađeno. To je način na koji priroda kaže samo pokušaj. A budući da je tjesnac uzak, postoji i rizik da brodovi udare u konstrukciju. Nitko ne želi ponavljanje Baltimora iz ožujka 2024. godine. Tada je teretni brod pretvorio most Francisa Scotta Keya u vrlo skupu turističku atrakciju. Čak i brzine vjetra zahtijevaju posebnu stavku. Ovdje kao da sve želi staviti tvoje inženjersko znanje na kušnju. Udarci vjetra u Mesinskom tjesnacu obično dosežu oko 18 km/h. Nije loše, ali inženjeri ne mogu planirati prema onome što je uobičajeno. Prije 20 godina rekordni udari dosegnuli su 143 km/h. To nije samo nalet vjetra. To je kao da ti vrtni namještaj odleti u drugu državu. Ali inženjeri idu na veliko. Oni projektiraju za 291 km/h 4 puta jače, kategorija 5. Ako tvoj most može preživjeti to i potrese, to više nije građevinsko inženjerstvo. To je božanska intervencija. Tehnički, vjetrovi te jačine pojavljuju se samo jednom u 2000 godina, što zvuči dobro dok se ne sjetiš talijanske sreće. Zato preuzimaju rješenja iz dizajna mlaznih aviona. Komička konstrukcija u obliku krila s otvorima koji omogućuju vjetru da prolazi kroz njih. Djelomično most, djelomično avion i potpuno uvjereni da apsolutno ništa neće poći po zlu. Pa što je s potresima? Zgrade ovdje su dizajnirane da izdrže potres koji se događa jednom u 500 godina, ali to nije dovoljno dobro za most. Ne za nešto ovako skupo, rizično i politički kontroverzno. Ako ikada propadne, povući će sa sobom i nekoliko karijera. I postoji još jedna prepreka. Sama luka Messina preveze gotovo 8 milijuna tona tereta i 9,5 milijuna putnika godišnje. To je manje luka, a više pokretna traka s prekrasnim pogledom. I kruzeri obožavaju. Oko 340.000 putnika godišnje ovuda plovi, svi sa zaštitnim kremama, sandalama i sposobnošću da pokvare dan inženjeru. Ove stvari su plutajući neboderi. Neki se uzdižu 60 metara iznad razine mora. Dakle, svaki most ovdje mora to nadvisiti. Kolnik mora biti najmanje 62 metra iznad vode, plus još 5 metara za svaki slučaj, što nije nešto što želite čuti od inženjera kad je riječ o onome što vaš auto drži iznad oceana. Dakle, temelji će morati ići duboko. Materijali će morati trajati dulje od većine talijanskih vlada. Tornjevi moraju biti dovoljno čvrsti da izdrže udarce. Ostatak mosta mora biti fleksibilan i raspršiti silu. Čovjek se zapita, zašto jednostavno ne kupiti trajekt? Ali to se može lako napraviti. Poznate posljednje riječi. Nije da tehnologija nije postojala. Inženjeri su znali da se to može napraviti još početkom 20. stoljeća. Viseći most, možda čak i tunel. Izazov nije bila znanost, problem je bio sve ostalo, dakle ništa posebno. Europa baš i nije imala mirno stoljeće, tako da je ideja bila na čekanju sve do 1953. godine. Tada se napokon pojavio prvi praktični dizajn mosta. Došao je od Davida B. Steinmana. To je onaj koji je izgradio Mackinac most u Michiganu. Pogledao je na tjesnac i pomislio, naravno, to izgleda izvedivo. Njegov plan predviđao je temelje ukopane 120 metara u morsko dno, središnji raspon od 1500 metara. Od kraja do kraja most bi se protezao gotovo 3000 metara najduži na svijetu. Pa, barem dok se ne pojavi netko s više novca i manje pameti. Ali to se nikada nije dogodilo. Most bi trebao 12.000 radnika.
Koštao bi stotine milijardi lira, što je tada bio novac iz monopola s ljepšim tiskom. Italija nakon Drugog svjetskog rata još se uvijek obnavljala iz pravih ruševina. Tražiti mega projekt poput ovog bilo je optimistično. Onda su došle 60. To je bilo zlatno doba optimizma i loše izvedbe. Godine 1965. vlada je predložila most. I ako vam to zvuči poznato, trebalo bi. Potrošili su oko 1,3 milijarde dolara na studije izvodljivosti. Rezultat? Papirologija i glavobolja. Jedna od ideja bila je potopni most, ili most na plutajućim pontonima koji bi se mogao okretati kako bi brodovi mogli proći. Hrabro, smiješno i očekivano napušteno. Onda su došle 1970. više studija izvodljivosti, manje mostova. Ispostavilo se da je pravi most bila je papirologija koju smo usput napravili. Ali kako se 20. stoljeće bližilo kraju, dogodile su se zapravo dvije velike stvari. Godine 1981. talijanska vlada osnovala je tvrtku za mesinski tjesnac. Njezin jedini zadatak bio je projektirati i izgraditi most. Nije prijedlog, nego zakon. Ništa ne govori da mislimo ozbiljno kao još više papirologije. Zatim su došle 90. Jednom su studije izvodljivosti dovele do nečega izvodivog. Tvrtka je imala plan, pravi, čak i konkretan. Ali ovo je Italija. Tako da je naravno sve stalo na 10 godina, sve dok iznenada nije. Nakratko je zapravo izgledalo kao da se stvari pokreću. Brzo, što je u Italiji obično trenutak kada netko zaboravi sagraditi gol. Godine 2005. vlada Silvija Berlusconija dala je zeleno svjetlo. Ugovor o izgradnji dobila je tvrtka Salini Impregilo, danas epskog imena WeBuild. Godine 2006. Impregilo i tvrtka za mesinski tjesnac službeno su to potvrdili. Ne romantično, ali blizu. Salini Impregilo preuzeo je vodstvo s udjelom od 45%. Pridružili su im se partneri iz Španjolske, Japana, Danske i Kanade. Izgradnja je trebala započeti kasnije te godine. A onda je sve stalo. Ne zbog inženjerskih problema, ne zbog potresa ili vjetra, već zbog nečega daleko razornijeg, politike. Opet, najdosljednija prirodna katastrofa Italije. Berlusconi, unatoč svoje moći, počeo je primati udarce, velike udarce. Izgubio je vlast na izborima. 6 mjeseci kasnije, parlament je ugasio projekt mosta. Nakon desetljeća studija i potrošenih milijardi, još uvijek nisu bili uvjereni da je izvediv. Što je impresivno, s obzirom na to da je izvedivost doslovno bila u opisu posla. Službeno su okrivili rizik od potresa, neslužbeno bilo je to sve ostalo. Trošak, dug, gospodarstvo i onaj stalni strah da će mafija dobiti novu priliku za zaradu. Uostalom, korupcija u Italiji ne odlazi u mirovinu, samo mijenja obitelji. 2 Kalabrije un 'ndrangheti. Do kasnih 2000-ih organizirani kriminal činio je između 7 i 9% BDP-a Italije. To nije kriminalno podzemlje, to je poslovni model. Nažalost, po most, organizirani kriminal u Italiji se ne širi dobro. To je južnjačka specijalnost. Zato su zastupnici pretpostavljali da će barem dio novca koji prolazi kroz Siciliju i Kalabriju završiti u rukama mafije. Nije to bila paranoja, već iskustvo koje govori, i to prilično glasno. Svakog desetljeća netko je to predlagao. Milijuni su potrošeni na proučavanje toga. I onda, iznenađenje. Nešto bi se dogodilo i mosta ne bi bilo. Do ranih 2000-ih Italija je izgradila više studija izvodljivosti nego stvarnih mostova. U tom trenutku mogli su izgraditi most od samih tih izvještaja. Naravno, vlada se pravila da je sve pod kontrolom. U početku, Berlusconijev most izgledao je kao da je otporan na financijski slom. Godine 2009. obećao je 1,3 milijarde eura za taj projekt. Radovi su čak i započeli, preusmjeravanjem željezničke pruge kod Canetela. Most bi bio gotov do 2016. Barem je tako rekao. Ali stvarnost ne poznaje optimizam i uskoro je trebala teško pogoditi Italiju i Berlusconija. Financijska kriza prerasla je u europsku dužničku krizu. Grčka je prva pala. Italija je svijedila. Berlusconi, utapajući se u skandalima i lošoj matematici, dao je ostavku. 2011. njegov nasljednik, Mario Monti, ukinuo je projekt 2013. 2 mjeseca kasnije, tvrtka za mesinski tjesnac je likvidirana. Nakon desetljeća obećanja, jedino što je ikada izgrađeno bilo je razočaranje. I tako je ostalo. 10 godina postoji. Talijanska izreka. Napravit ću to kad most preko mesinskog tjesnaca bude gotov. Ima smisla. Čekaj malo. Hajdemo opet pričati o tvrtki za mesinski tjesnac. 10 godina. To je dugo za likvidaciju. Većina tvrtki bude pokopana brže. Došlo je do još jednog vala političkog kaosa i uobičajenih priča o tome kako će možda graditi most.
Zatim je Giorgia Meloni preuzela dužnost u rujnu 2022. I iskreno, njezina je vlada bila iznenađujuće stabilna, barem po talijanskim standardima. Izdala je dekret za oživljavanje i preuređenje projekta. 2 mjeseca kasnije formiran je novi znanstveni odbor, a do lipnja je službeno ukinut status likvidacije tvrtke. Kao da se posljednjih 20 godina nikada nije dogodilo. Godine 2024 ljudi su očekivali da će opet doći do zastoja. Nije. Italija je zapravo ispunila obećanje, što iskreno djeluje neprirodno. Odobrenje je stiglo 6. kolovoza 2025. Most će povezivati Torre Faro na Siciliji s Villa San Giovanni na kopnu. 2 razine, 6 traka, dvostruka željeznička pruga u oba smjera, višezadačnost prerušena u most. Kada bude gotov, moći će podnijeti do 200 vlakova i 140.000 vozila dnevno. Očekuje se da će projekt unijeti oko 3 milijarde eura u nacionalni BDP, većinom na jugu. Dio Italije u kojem 21. stoljeće još uvijek nije u potpunosti stiglo. Koliko je loše? Pogledajte brojke. Sjeverna Italija ima 46% stanovništva. Ona čini 60% BDP-a. 70% radno sposobnih ljudi tamo ima posao. Na jugu je to 50%. Pola ljudi, pola prilika. I još uvijek čekaju da se druga polovica zemlje sjeti da postoje. Pogledajmo pobliže. Lombardija naspram Kalabrije. U 2023. godini BDP po glavi stanovnika u Lombardiji bio je 127% prosjeka EU-a. To se zove nadmašivanje očekivanja. Kalabrija je na 56% gospodarstvo. Lombardije bilo je više od 12 puta veće. Ista zemlja, različiti novčanici. Most to neće popraviti, niti približno, ali to je početak, mali korak u mnogo većem planu. A kratkoročno, to je prijeko potrebna injekcija za jug. Negdje između 100 i 120 tisuća ljudi radit će na tome na ovaj ili onaj način. To je puno zaštitnih kaciga. Kako bi smirili kritičare, WeBuild, još uvijek odlično ime, kaže da će većina tih poslova pripasti lokalnom stanovništvu, što bi bila sjajna vijest, pod uvjetom da polovica njih ne radi samo papirologiju. WeBuild to ipak neće raditi sami. Japanska korporacija IHI je uključena. Pametan izbor. Oni su gradili stvari koje zapravo ostaju stajati. Jedan od njihovih je most Akashi Kaikyo, povezuje Kobe s otokom Awaji. Nekad je to bio najduži viseći most na svijetu, sve dok se nije pojavila Turska i napravila veći. Zapamtite, nije važno koliko je most velik, važno je što radite s njim, ili nešto slično tome. Pravi razlog zašto su ovdje, preživljavanje. Japan živi na vatrenom prstenu gdje se događa 90% svjetskih potresa. Sam Kobe se trese 38 puta godišnje. Većina su mali, ali neki nisu. Svake godine magnitude 4, a svakih nekoliko desetljeća magnitude 6. Ako želite most koji traje, pozovite ljude koji potrese shvaćaju kao ocjenu radnog učinka. Dana 17. siječnja 1995. dogodio se veliki Hanshin potres. Magnituda 6,9. 5000 mrtvih, većinom u Kobeu. A most još uvijek stoji. Dobro, bio je tada još u izgradnji, ali jedva da je i trepnuo. Zašto? Zato što su inženjeri točno znali što grade i gradili su s tim na umu. Protupotresni dizajn, sve otporno na potrese. Ali nema Wi-Fi-a. Hajde Japane, prioriteti. Dakle da, imati japanski IHG u timu daje ozbiljan kredibilitet. Cijeli argument da će se sve srušiti pri prvom potresu gubi na težini kad se Japanci pojave s nacrtima i ozbiljnim izrazom lica. Most će također riješiti i doslovniji problem, povezanost. Trenutno je jedini način da vozila prijeđu preko tjesnaca trajektom. Oko 10 milijuna ljudi vozi se tim trajektima svake godine. Vozni red svakih 20 do 40 minuta, 366 puta godišnje. Da, čak i u prijestupnim godinama. Putovanje traje 100 minuta, samo da bi se prešlo nekoliko kilometara vode za $60. Most 10 minuta, točno. To je praktički ekspresni prelazak tjesnaca. A vlakovi? Uštedjet će oko 2,5 sata. To je prema talijanskom ministru prometa Matteu Salviniju, dugogodišnjem obožavatelju mostova, što ima smisla. On je političar. On voli sve što zvuči kao napredak. Stvarni napredak, ne baš. Postoji još jedna prednost mosta. Rim tu potrošnju klasificira kao povezanu s obranom. Pokušao sam to s ovim kanalom i američkom poreznom upravom. Nije prošlo dobro, ali za Italiju to pomaže povećati izdvajanja za obranu na 5% BDP-a, što bi jako razveselilo NATO. Ali most ima mnogo kritičara, uglavnom onih koji znaju brojati. Koštaće oko 13,5 milijardi eura,
što je oko 15,5 milijardi dolara. Novac je već izdvojen. Webuild, IHI i ostali već zagrijavaju svoje bankovne račune. Turski most 1915. Čanakale koštao je oko 2,5 milijarde eura, barem prema Erdoganu. Dakle, uzmite to s dozom rezerve i sve ostalo. Ali talijanski most će i dalje biti financijski teškaš. Zašto? Duljina, složenost i puno nezgodne geografije. I dodatnih 6,75 milijardi eura za povezivanje cesta i željeznica. Most čak nije ni na glavnoj ruti između Messine i Ville San Giovanni. 5 milja je sjevernija. Dakle, čestitamo Italija. Ne gradite samo most, već gradite i prilaze mostu. A tu su i drugi troškovi, oni koji nemaju veze s betonom ili kablovima. Novac je odobren, ali to ne znači da ćete dobiti sjajni most. Što ovaj put usporava stvari? Izaberite sami. Birokracija, politika, Italija je ono što jest. Prosvjednici su izašli na ulice. Most je bio prevelik. Mafija bi to vidjela kao priliku za zaradu. Vlada je rekla ne, nema šanse. Držati mafiju podalje je glavni prioritet, što zvuči odlično dok se ne sjetite da je ovo Italija. Mafija se na javnim radovima pojavljuje češće nego inženjeri. Što je s 500 obitelji koje bi bile iseljene? Ekspropriacija. Uvijek omiljeno među ljudima. Skupo, sporo i zajamčene tužbe. I onda, još jedna prepreka. Problemi se samo nižu. A utjecaj na okoliš? To je ona fraza od koje svakom graditelju krene hladan znoj. Sjećate li se onog izdizanja hladne dubinske vode koje sam ranije spomenuo? To je švedski stol za morski život. Hladna voda se diže, donosi hranjive tvari i bum, trenutna zabava za ribe. Tjesnac je pun njih, hrane se biljnim svijetom. A s ribama dolaze i uobičajeni besplatni gosti. Tuljani, dupini, kitovi. Ima čak i morskih pasa, i to ne samo onih prijateljskih, već i onih koji jedu ljude. Velike bijele psine. Kritično ugrožene, baš kao i svako tko je dovoljno glup da im se nađe na putu. Most im zapravo uništava dvorište. A je li itko razmišljao o pticama? Ekološke udruge jesu. Već su podnijeli žalbu Europskoj uniji. Brinu se da bi most mogao metati ptice selice. I nisu u krivu. Oko 4,3 milijuna ptica preljeće mesinski tjesnac svake godine. Između 17 i 46% njih moglo bi završiti s udarom s mostom, što zvuči kao njihov problem. U opasnosti je 300 vrsta. Eje, orlovi, sokolovi i ugroženi egipatski sup. To je VIP popis stvari koje stvarno ne želite da udare u vašu infrastrukturu. Most još uvijek treba odobrenje Talijanskog revizorskog suda prije nego što prva lopata dotakne zemlju. A čak i tada očekujte još tužbi, jer ovo je Italija i ništa se ne započinje dok nije zatrpano papirologijom. Vlada je uvjerena da će prevladati ekološke prepreke. Ako ne, siguran sam da bi mafija rado pomogla. Za Rim dobit je vrijedna čekanja. Oni igraju na duge staze. Teretni brodovi pristaju na Siciliju, iskrcavaju svoju robu, kreću prema sjeveru brzom željeznicom. Ne samo prema Italiji, već kroz cijelu Europu. Most bi bio ta karika koja nedostaje. Ključna točka koja povezuje Siciliju s tržištem EU kroz koridor Berlin-Palermo od kašnjenja trajekata do snova o teretnom prometu. Ili znate, dok netko ne shvati da je pola tereta još uvijek zaglavljeno na carini. I još nešto. Sicilija je prvoklasna lokacija. Grci, Kartažani, Rimljani, Arapi, Normani, svi su htjeli dio toga. Sunce, dobra hrana. I to je vrata između Europe i Afrike. Stanovništvo Afrike? Sada 1,4 milijarde, a do 2050. bit će 2,5 milijardi. Do 2100 činit će 40% svjetskog stanovništva. To je puno ljudi i velika potražnja. Europa vidi priliku. Izgraditi veze, prevoziti robu, zarađivati novac. Most se savršeno uklapa. Već postoji željeznički tunel Gibraltar između Španjolske i Maroka, te EO-va inicijativa Global Gateway vrijedna 150 milijardi eura. To grade infrastrukturu diljem Afrike, povezujući kontinent sa svijetom. Postoje projekti poput koridora Lobito, željezničke pruge duge 1100 milja kroz Angolu, Zambiju i Demokratsku republiku Kongo. Italija pokušava biti ispred drugih s mostom preko mesinskog tjesnaca. Plan je da se Južna Italija ponovno pretvori u ono što je oduvijek bila. Vrlo slikovito čvorište između bogate Europe i rastuće Afrike. A ako pobjede španjolski tunel, to je dodatni plus. Ako Europa nešto voli, to su pasivno-agresivna natjecanja o infrastrukturi. Tako da možda, kad most preko mesinskog tjesnaca bude gotov, to više neće biti šala. Možda.
Sve je spremno. WeBuild i IHI su potvrđeni za projekt. Novac je osiguran. A vrijeme? Sumnjivo politički tempirano. Izbori su 2027. Očekuje se da će gradnja trebala bi početi rano. I nadamo se prije nego što itko može otkazati projekt. Hvala što ste mi se danas pridružili. Nadam se da ste uživali u videu. Ako želite vidjeti još ovakvih videa, razmislite o pretplati i uključite obavijesti. Zaista čini razliku. Hvala još jednom i vidimo se sljedeći put na MapPacku. To je pokretač Viktorije. Dom za 5,3 milijuna ljudi, gotovo petinu cijele zemlje. Što je impresivno jer grad zapravo napreduje iako mu nedostaje nešto veliko. Imate li ideju što? Ostanite i saznajte. A ako vam se sviđaju ove mate, pretplatite se kako bih napokon mogao prijeći se gdje je to na Bio sam tamo. I dalje sam bez novca. Dobro, Melbourne ima mostove. Princov most u centru grada, bolte preko rijeke Jara, ali ako pratite rijeku sve do ušća, ništa. Nema velikog mosta, nema atrakcije, samo zaljev Port Phillip gdje je Melbourne osnovan davne 1835. Danas je to najprometnije trgovačko središte u Australiji. Prepuno je ljudi i brodova, sve zbog jedne jednostavne stvari, trgovine. Kao Costco u urbanom obliku, samo bez hot dogova na popustu. Na sjevernom rubu zaljeva, Port Phillip, nalazi se luka Melbourne. To je najprometnija luka u zemlji. Ovdje svake godine prođe oko 3 milijuna brodskih kontejnera. Dovoljno čeličnih kutija da se napravi Lego set veličine male države. Ali evo paradoksa. Luka je toliko važna da nema onaj infrastrukturni objekt koju biste očekivali. Drugi lučki gradovi bi je zahtijevali. Melbourne jednostavno nezainteresirano to ignorira i nastavlja dalje. Na ušću zaljeva, između poluotoka Mornington i Bellarine, blizu Sorrenta i Queenscliffa, nema mosta. Nikada ga nije bilo. Zašto? Kratki odgovor, ocean uzvraća udarac. Dugi odgovor, daj mi. 45 sekundi. Point Nepean i Point Lonsdale udaljeni su samo oko 2 milje, odnosno 3,2 km. Dovoljno blizu da biste to gotovo mogli preplivati ako vam se žuri upoznati svoje pretke. Ali most ovdje ne bi bio tako kratak. Zašto? Zato što je ovaj uski prolaz jedan od najopasnijih plovnih putova na zemlji. Zaboravite na mirnu slikovitu uvalu. Ovo je više nešto što vam može upropastiti cijeli život. Ovo je The Rip. Jedini način da bude još australskije je da se zove Bruce. To je granica između Bassovog tjesnaca i zaljeva Port Phillip. Vode u trokutu između Nepeana, Lonsdalea i Shortlands Bluffa čine da Bermudski trokut izgleda kao dječji bazen. Oko 3200 brodova svake godine prolazi ovuda kako bi stigli do luke Melbourne. Problem? Kanal je puno uži nego što izgleda, jer zanimljiva činjenica, čvrsta stijena se ne završava pristojno na obali. Ona se nastavlja pod vodom. Tko bi rekao? Potopljeni grebeni izviru iz Nepeana i Lonsdalea, smanjujući prostor koji brodovi zapravo mogu koristiti. The Rip izgleda široko, ali zapravo ima samo oko 0,6 milja, 1 km plovnog puta. To je kao da pokušavate provući konac kroz iglu tijekom potresa. Kapetani početnici, zaboravite na to. Od 1840. godine najmanje 30 brodova je pokušalo i nije uspjelo, a sada služe kao ukrasi u prirodnoj veličini na dnu mora. Ali gust promet brodova u tako uskom prolazu samo je dio problema. Izgradnja mosta preko prolaza The Rip značila bi suprotstaviti se majci prirodi, a to nije poštena borba. Postoji događaj nazvan Rip Swim, koji ljudima omogućuje da plate kako bi učinili ono što su brodolomi već dokazali da je loša ideja. Održava se svakog ljeta, tamo u veljači i u srpnju, samo da bi stvari ostale hladne. Timovi plivaju od rta Nepean do rta Lonsdale, a od 2014. više od 1000 ljudi je to učinilo. Očito, preživljavanje se računa kao medalja za sudjelovanje. Ali nemojte to krivo shvatiti. Ovi plivači ne dolaze samo da bi se okupali u prolazu The Rip. Ova plivanja su pomno organizirana i prilično su izbirljivi oko toga tko smije sudjelovati. Da biste se kvalificirali, morate preplivati 1,8 milja, odnosno 3 km, za manje od 54 minute. Ovdje, međutim, prolazak staze traje duže, a prosječnom plivaču treba oko 70 minuta. Čamci prate plivače, spremni pružiti medicinsku pomoć. Liječnici i medicinski tehničari su također u pripravnosti. Nema spomena svećenika za posljednju pomast. Plivači moraju doslovno slijediti uput organizatora. Ima smisla. Potrudili su se očistiti The Rip od teretnih brodova. Ništa ne uništi osobni rekord kao sudar s kontejnerskim brodom. Sada možeš vidjeti zašto je trebalo 136 godina da netko zapravo prepliva The Rip. Prvi luđak bio je Doug Mew 1971. godina.
Samo je još 72 to učinilo prije nego što je došao moderni događaj. Uglavnom, ljudi su više od 100 godina gledali ovaj dio mora i rekli, ma ne, volim biti živ. Činjenica da je potrebna vojna razina koordinacije samo da bi se preplivalo 3,2 km, odnosno 2 milje, govori ti sve. I nisu samo brodovi i grebeni ti koji stvaraju probleme, iako su i oni prilično loši. Pravi ubojica su plime i oseke. Plime i oseke u prolazu The Rip mogu doseći brzinu do 11 km na sat, odnosno 6,8 milja na sat. To je zahvaljujući snažnim strujama koje prolaze kroz ovaj uski prolaz. I one su uzrokovale više od samih brodovama. Ove vode su također bile poprište jedne od najmanje poznatih vojnih katastrofa u Australiji. 17. veljače 1960. godine 74 komandosa iz druge australske komandoske satnije krenula su iz Point Lonsdale-a. Misija? Napasti školu za časnike u Porci. Da, bila je to vježba, ali uskoro će postati smrtonosno ozbiljna. Ubrzo nakon polaska, komandose je snažna struja odnijela ravno kroz The Rip. Zatim su naišli valovi visoki 10 metara, odnosno 33 stope. Udari su pogodili njihove kajake i amfibijska plovila. Jedan po jedan prevrnuli su se. Narednik George Drakopoulos i vojnik Eddie Mayer su se utopili. Preživjeli su, dozivali pomoć. Ubrzo su stigli čamci za spašavanje, ali tragedija još nije bila gotova. Trebalo je postati još gore. Snažne struje prevrnule su čak i te čamce. Talijanski brod Toskana stigao je u pomoć. Komandos Roger Wood izvlačio je svoje suborce na brod. Ali čak i čvršći brod može imati problema u ovim vodama. Struje su ga otrgnule s užetnih ljestvi. Nestao je ispod valova, a njegovo tijelo nikada nije pronađeno. Dokaz da kada ocean želi pobijediti, ne treba mu puno pomoći. A opasni uvjeti na The Ripu tu još ne prestaju. Udaljite prikaz da ponovno pogledate The Rip na karti. Zamislite da plovite na sjever prema luci Melbourne. Tako će prepreke postati jasnije. Približavajući se The Ripu iz basovog tjesnaca, voda je isprva duboka oko 30 metara, odnosno 98 stopa. Ali samo 800 metara, odnosno 2600 stopa, južno od Nepeana i Lonsdale-a, nailazite na sprud u The Ripu. Unutar prolaza dno ponovno pada, spuštajući se na 100 metara, odnosno 328 stopa. Ali može postati i plitko, na nekim mjestima jedva 5 metara, odnosno 16 stopa. Sretno s pogađanjem na koje ćete naići. Zato su stotine ljudi izgubile živote na ovom opasnom mjestu, a to je samo dio razloga zašto je ovo inženjerska noćna mora. Kako uopće postaviti stupove mosta ovdje, kad plima, oseka i pješčani sprudovi stalno preoblikuju morsko dno? To je kao da pokušavate graditi na živom pijesku, samo što je mokrije, dublje i aktivno vas pokušava ubiti. Most preko The Ripa također ne bi bio jednostavan. Morao bi biti dovoljno visok da izbjegne stalni promet brodova ispod. Evo proračuna za most, pojednostavljeno. Nemojte dopustiti da ga brod udari. Lako je to reći, teško izvesti. Brodovi bi trebali prolaziti ispod mosta s najmanje 6,5 stopa, odnosno 2 metra razmaka na vrhu, i 16 stopa, odnosno 5 metara sa strane. Na papiru to funkcionira. U praksi nitko ne želi biti kapetan koji će testirati te mjere. Zato inženjeri grade više, šire i sigurnije, jer jedva prolazi nije ocjena koju želite za svoj most. Uzmimo za primjer predloženi most I-10 u Mobileu, Alabama u SAD-u. Trebao bi biti visok 215 stopa, odnosno 65,5 metara, samo da bi moderni kruzeri mogli proći ispod njega. Plutajući neboderi nevjerojatnih 200 stopa, odnosno 60 metara iznad razine vode, u biti to je kao da 20-katnica ide na odmor. Teretni brodovi koji pristaju u Melbourneu obično ne dosežu te visine, ali to ne znači da bi most preko Ripa prošao bez problema. Najmanje 11 kruzera i 7 različitih kruzerskih kompanija posjećuje luku Melbourne svake godine. A kruzeri se baš i ne mogu sagnuti. Ako je most na putu, most gubi. Dakle, most preko Ripa trebao bi biti otprilike iste visine kao most I-10 u Alabami. Razlika? I-10 se ne gradi iznad tako nemirnog morskog prolaza. Mobile se mora brinuti samo o prometnim gužvama. Melbourne bi se morao brinuti da ga ocean ne uništi. Visoki mostovi trebaju visoke, čvrste stupove izrađene od najkvalitetnijih materijala. Oni drže više od samog kolnika i ovjesnih kablova. Oni moraju štititi 1000 tona čelika. Moraju preživjeti sve što im okoliš priredi. Na višim, dužim mostovima stupovi se grade kao kruti stupovi, zapravo čvrsti blokovi. Na taj način mogu odoljeti savijanju, posmišnim silama i aksijalnim silama. Dizajnirani su da ostanu tamo i kažu prirodi, samo daj.
Most preko ripa ne bi bio opterećen samo odozgo, već iz svih smjerova. Snažne struje bi udarale most. Rip je zapravo stalni trener u teretani za beton. Nema dana odmora. I to nije sve. Postoji još nešto neobično u području Melbourna. Ako tamo živite, posebno u obalnim predgrađima, ojačajte svoje prozore i vrata. Parkirajte svoj automobil u garaži i držite ga podalje od visokih stabala pod svaku cijenu. I imajte generator za hitne slučajeve. Zvuči pomalo kao područje istočne i zaljevske obale SAD-a sklono uraganima, ali Melbourne nije toliko ekstreman. Najjači zabilježeni vjetar zabilježen je 3. rujna 1982. godine, brzinom od 74,5 milja na sat, odnosno 120 km na sat. Tehnički gledano, to je snaga uragana kategorije 1. Hladna fronta je protutnjala, ostavljajući nestanke struje, odnesene krovove, iščupana stabla i kaos. Bio je to gotovo minijaturni uragan i ipak je napravio nered u Melbourneu. Ovaj događaj možda je bio rijetkost, ali vjetroviti uvjeti su česti u Melbourneu. Snažni južni vjetrovi brzine oko 80 km na sat, odnosno 50 milja na sat, česti su. Da bismo saznali zašto, odzumirajmo još malo. Pogledajmo kartu cijelog svijeta. I tu je Melbourne, na 37 stupnjeva južne geografske širine. Ovdje stvari mogu postati prilično burne. To je zbog nekoliko neuravnoteženih svjetskih činjenica. Australija možda jest vlastiti kontinent, ali nije toliko velika koliko mislite. To je najmanji kontinent na svijetu, 3 milijuna kvadratnih milja, odnosno 7,7 milijuna kvadratnih kilometara. Zapravo je manja od Antarktike, manja od Europe. Otprilike je iste veličine kao i kontinentalne Sjedinjene države. Naravno, kontinentalni dio SAD-a su veliko područje, ali ne kad govorimo o sjevernoj hemisferi. To nam daje naslutiti nešto. Prepolovite svijet na ekvatoru i samo se 2 kontinenta nalaze potpuno na južnoj hemisferi, Australija i Antarktika. Sve ostalo naginje prema sjeveru. Karta to pokazuje. 68% kopna na svijetu nalazi se na sjeveru, a samo 32% na jugu. Na sjeveru je omjer vode i kopna 60:40. Na jugu je omjer 80:20. U osnovi, južna hemisfera je vodeni podrum zemlje. Manje kopna koje bi usporilo stvari znači jače vjetrove i struje. Topli tropski zrak putuje prema jugu, prelazi preko polarnih hladnih fronti, a zatim uzemina rotacija daje dodatni poticaj. To je prirodni vjetrovni tunel bez prekidača za isključivanje. Pogledaj ponovno Melbourne. Nalazi se jedva sjeverno od mjesta koje mornari zovu urlajuće 40. Ovi jaki zapadni vjetrovi često stvaraju olujne uvjete. Oni se stišću prema južnoj Australiji zbog suptropskog grebena visokog tlaka koji tjera vjetrove ili prema polu ili natrag prema ekvatoru. Taj greben obično se nalazi neposredno sjeverno od Melbourna, oko 30 stupnjeva južno. Visoki tlak obično znači mirno vrijeme, ali ne i za Melbourne. Sjećate li se onog hladnog fronta, onog koji je stvorio najveću brzinu vjetra zabilježenu na tom području? Počeo je u Južnom oceanu, zatim je krenuo prema sjeveru i udario u suptropski greben. Rezultat? Zrak se kreće dovoljno brzo da podsjeti sve kako visoki tlak ne znači uvijek toplinu. Čak i hladni frontovi s Antarktika ne žele propustiti zabavu. Što južnije idete na svijetu, vjetrovi i struje postaju sve ekstremniji. Iza urlajućih 40-ih dolaze bijesne 50-te i vrišteće 60-te. Stvarno maštovita imena, zar ne? Uglavnom, zajedno guraju hladan zrak prema sjeveru, prema ekvatoru, punom snagom. To su vjetrovi s kojima bi se most preko The Ripa morao stalno nositi. Ali Australija ima još jedan trik koji čini vrijeme u Melbourneu noćnom morom za inženjere. Vjerojatno možete pogoditi ovo. Australija može postati stvarno vruća. I Melbourne nije iznimka. Živa se popela na 47 stupnjeva Celzija, odnosno 116 stupnjeva Fahrenheita, 7. veljače 2009. godine. Da stavimo to u kontekst, to je 10 stupnjeva Fahrenheita, odnosno 6 stupnjeva Celzija, više od najviše temperature ikad zabilježene u New Yorku. Srećom, Melbourne ne poseže stalno za kremom za sunčanje. Siječanj je njegov najtopliji mjesec, s prosječnom prilično blagom temperaturom od 20 stupnjeva Celzija, odnosno 68 Fahrenheit. To je zbog oceanske klime i stalnih morskih povjetaraca. Ti južni vjetrovi ne donose kaos. Dođu kao besplatna klimatizacija. Dalje na sjeveru, druga priča. Australski outback je vrlo vruća pustinja. Dnevne temperature prelaze 40 stupnjeva Celzija, odnosno 100 Fahrenheita. Temperature mogu prelaziti 45 stupnjeva Celzija, odnosno 110 Fahrenheita. Toliko je vruće da su gradovi poput Kuberpedija postali pravi podzemni gradovi.
Izgradili su podzemne nastambe jer klima uređaji ne pomažu dovoljno. Ali čekaj malo, Melbourne nije ni blizu Outbacka, zar ne? Da, to je točno, ali ovo je Australija. Ništa nije jednostavno. Vrućina sa sjevera utječe i ovdje. Tijekom dana, vruća australska kopnena masa povlači hladni morski zrak. Noću to je Batman. Čekaj, oprosti, krivi video. Noću se smjer mijenja. To izmjenjivanje održava Melbourne ugodnim i prozračnim. Eto, sada znate, Melbourne je zapravo pravi vjetrovni tunel. Odlično za jedriličare na dasci, ali ne baš za inženjere. I viseće mostove. Ne vjerujete mi? Povijest je na mojoj strani. 1. srpnja 1940. godine otvoren je most Tacoma Narrows preko Puget Sounda u saveznoj državi Washington u SAD-u. Bio je dug gotovo 6000 stopa, odnosno 1800 metara, i izgrađen s dodatnom fleksibilnošću. Problem? Inženjeri su zaboravili uračunati vjetar. 4 mjeseca kasnije vjetar im je poslao račun i nije bio jeftin. 7. studenog vjetrovi brzine 40 milja na sat, odnosno 64 km na sat, pogodili su to područje. Dobro, to nije baš snaga uragana, ali bilo je dovoljno. Beton je počeo padati s površine ceste. Nekoliko minuta kasnije, dio mosta, dug 600 stopa, odnosno 183 metra, nestale. Konstrukcija je počela poskakivati i uvijati se poput razjarenog bronka. Jedna strana mosta podigla se 28 stopa, odnosno 8,5 metara iznad druge strane. Sada, nisam stručnjak za mostove, ali to vjerojatno nije dobra stvar. Čelični tornjevi protiv prirodnih sila. Uložite svoje okode. Inženjeri nisu projektirali most uzimajući u obzir aerodinamičke sile. Kada su jaki vjetrovi udarili most iz baš pogrešnog smjera, počeo je oscilirati. I baš kao ja na plesnom podiju, ritam je bio prejak. Konstrukcija se slomila. Zaronite na dno Puget Sounda i pronaći ćete masivan greben, ali on nije prirodan. Izgrađen je na ostacima izvornog mosta Tacoma Narrows. To je mjesto čak i na nacionalnom registru povijesnih mjesta SAD-a. Vlada službeno štiti potopljeni most od spašavanja. To je opomena. Ne trebaju vam ekstremni vjetrovi da bi ogroman most bio razoren. Ponekad je dovoljan samo jedan mali previd, zbog čega vjetroviti uvjeti u Melbourneu nisu samo neugodnost, već ozbiljan izazov. Inženjeri nemaju izbora nego obratiti pažnju. I nije riječ samo o moru i vjetru. Sjetite se 26. ožujka 2024. Čak i ako vam datum ne zvuči poznato, događaj sigurno hoće. To je još jedan podsjetnik na ono s čime bi se inženjeri u Melbourneu morali suočiti. Usred noći, kontejnerski brod MV Dali odlučio je pobliže pogledati most Francisa Scotta Kea u Baltimoru. Pa zabio se ravno u njega. Cijeli most se srušio. 6 članova ekipe za održavanje poginulo je na licu mjesta. Ali to je bio tek početak. Pomorski promet u i iz luke Baltimore bio je zaustavljen sve do lipnja. Pogodilo je 8000 radnih mjesta. Ekonomija je gubila $15 milijuna dnevno tijekom 11 tjedana. Maryland sada ima planove za obnovu mosta do jeseni 2028. godine. Cijena do 1,9 milijardi dolara. To je puno novca za ponovnu izgradnju. Postojao bi samo jedan način da se spriječe tragedije poput ovih na mostu preko The Ripa. Temelji za stupove morali bi biti duboki. Stupovi mosta imaju jednostavno pravilo. 1 inč, odnosno 2,5 cm debljine za svaki stopu raspona. Dakle, temelj od 20 stopa, odnosno 6 metara, znači stupove široke najmanje 20 inča, odnosno 51 cm. Drugim riječima, matematika je jednostavna. Težak i sve ostalo. Za most ovdje vjerojatno treba računati da će ga brodovi povremeno udarati. S jakim strujama, snažnim vjetrovima i gotovo bez prostora za manevriranje, stupovi mosta ovdje bi bili kao nastreljani. Možda više ne živimo u doba jedrenjaka, ali vjetar to ne zna. Samo pitajte Ever Given. Godine 2021 pogodila ju je pješčana oluja u Suezkom kanalu. Izgubila je upravljanje i zaglavila se poprijeko. 6 dana zaglavljena. $400 milijuna gubilo se svakog sata. Sve zbog jednog naleta vjetra. Ali i vjetrovi u Melbourneu su žestoki. Zapamtite, naprezanje na mostu i opasnosti za brodove bit će najbolji prijatelj. Zato su rane studije o mogućem mostu upozoravale da bi stupovi mogli ometati plovidbu u zaljev. Nema ništa bolje nego riješiti jedan problem stvaranjem drugog, zar ne? To znači kopanje dubljih temelja ili izgradnju barijera kako bi se spriječilo da brodovi udare u njih. A što su brodovi veći, to će vam više trebati te barijere. Budući da u Melbourne dolazi velik broj modernih kruzera, svaki most ovdje bi trebao imati ozbiljnu zaštitu,
čvršće temelje, jače barijere i dizajn spreman izdržati struje i vjetar. I tu zapravo počinje pravi problem. Izgradnja temelja bila bi prava noćna mora. Stalne struje i pomični pijesak čine postavljanje stupova mosta ili čak tuneliranje rizičnim pothvatom. Tlo ovdje je mekano i nestabilno. To je posljednje mjesto na kojem biste željeli postaviti tešku infrastrukturu. Ali unatoč svemu tome, neki su ljudi o tome razmišljali. Lako je vidjeti zašto. Jedan kandidat koji se 2009. godine kandidirao za lokalnu funkciju imao je veliku zamjerku. Infrastruktura vrijedna 200 milijardi australskih dolara nalazila se s obje strane zaljeva Port Phillip, a nije bilo mosta. Baš kao i moja akademska karijera, to je bio propušteni potencijal. Bilo je više od jednog prijedloga za most, unatoč svim izazovima. Najraniji prijedlog seže u 1950. ali postojao je ozbiljniji prijedlog u ožujku 1998. godine. Lokalni inženjer David Broadbent proučavao je 10 mogućih ruta mosta preko Ripa. Njegova presuda? Recimo samo da nije bio neki optimist. Sjećaš li se kad sam rekao da most vjerojatno neće biti tako kratak kao razmak od 2 milje, odnosno 3,2 km između poluotoka? Broadbent je isključio očiti prečac između Point Lonsdale-a i Point Nepeana. Nepean je previše nestabilan za bilo kakav most ili tunel. To je značilo da bi most morao biti mnogo duži. Na kraju, dizajn bi zahtijevao raspon od 3,1 milje, odnosno 5 km. Imao bi glavni raspon od 1,5 milje, odnosno 2,5 km. Drugim riječima, most koji nedostaje Melbourneu bio bi kao moja narudžba u McDonald'su, u super veličini. To bi most preko Ripa učinilo najdužim visećim mostom na svijetu bez problema. Trenutni rekorder je most 1915 Čana-Kale u Turskoj, koji prelazi Dardanele. Dug je 1,2 milje, odnosno 2 km. A izazovi ne prestaju samo u inženjerstvu. Zapravo, inženjerstvo bi mogao biti i lakši dio. Dr. David Wilson, viši istražitelj sigurnosti prometa u Australskoj agenciji za sigurnost prometa, čak je rekao da je to tehnološki mačji kašalj. Pa u čemu je onda problem? Još 2009. godine najglasniji politički zagovornik mosta, Peter Brohir, čak je sa sobom na predizbornu kampanju donio i cijenu. Ništa ne donosi glasove kao obećanje milijardi u betonu. Rekao je da bi most preko Ripa koštao oko 9 milijardi australskih dolara. To je 7 milijardi u američkim dolarima. 3,1 milijarda za glavne radove. Još 3,9 milijardi za popratne radove. Koliko je to novca? To je puno za jedan most. Most Čana-Kale iz 1915. godine koštao je oko 2,7 milijardi dolara za izgradnju. To bi bilo oko 1,8 milijardi dolara u 2009. godini. Dakle, most preko Ripa bi mogao koštati otprilike 4 puta više. I to je samo ono što bi bilo potrebno za samu izgradnju. Troškovi bi išli i dalje od toga, daleko dalje. Dr. Wilson je tvrdio da most nema smisla s obzirom na omjer troškova i koristi. Vjerojatno još narednih 50 godina rasta stanovništva. I nije govorio samo o novcu. Godine 2009. Viktorijski prometni plan imao je proračun od 38 milijardi australskih dolara. Da su mještani zaista htjeli most, mogli su ga izgraditi. Ali htjeli je ključna riječ. I očito nisu htjeli. Napokon došli smo do prave završne borbe. Cestarine, pogledi, struje, kitovi i 2 mala grada koja ne žele megastrukturu pred svojim vratima. Izazov je zaobići nimbije, odnosno one koji ne žele nešto u svom dvorištu. Oni su čuvari gotovo svakog velikog projekta na zemlji. U njihovom svijetu infrastruktura je super, sve dok se događa negdje drugdje. Most preko The Ripa? Naravno, sve dok ga ne vide s balkona. A ako mislite da je lokalna politika teška, pokušajte reći nekome tko ima pogled na zaljev vrijedan $1 milijun da će mu ga uskoro zaklanjati beton i naplatne kućice. Sretno s tim izbornim sloganom. Ništa ne vrišti napredak kao desetljeće na sudu. Pogledajte kartu gustoće naseljenosti Melbourna. Velika većina ljudi živi na sjevernom rubu zaljeva. Za sada to ne znači da nema nikoga na poluotocima s druge strane The Ripa. Gradovi Queenscliff i Sorrento puno su bliže mjestu gdje se sve događa. Queenscliff je imao gotovo 3300 stanovnika prema popisu iz 2021. godine. Sorrento je imao oko 2000 stanovnika. To su slikovita predgrađa s milijunskim pogledom na zaljev. Most bi učinio puno više od samog uništavanja ovih lijepih vidika. Most bi trebao biti izgrađen dalje u unutrašnjosti. To stavlja mala mjesta na udar. Izgradnja bi bila daleko nametljivija za stanovnike. Drugim riječima, proračun počinje rasti i prije nego što se izlije prvi beton.
a teški pokušaji uvjeravanja se nastavljaju. Trebate vratiti taj novac. Vlasti bi počele gledati na taj infrastrukturni kolač od 200 milijardi australskih dolara koji je samo rastao od 2009. godine. I ne biste prelazili Rip most besplatno. Cestarina bi bila neizbježna. A s cestarina dolazi i uobičajeni val protivljenja. Također, tko bi zapravo prelazio most? Tko bi najviše imao koristi? Ne ljudi koji normalno žive u Melbourneu. To bi bili turisti koji napuštaju grad kako bi razgledali prirodu. Most bi uglavnom prevozio ljude koji tamo ne žive. Možda bi to donijelo dodatne prihode od turizma za šire područje Melbournea. Ali rušenje dijelova Queenscliffa i Sorrenta, uvođenje cestarina, to baš i nije dobitna kombinacija u lokalnoj politici. A tu su i utjecaje na okoliš. Kad je Peter Broher predložio svoj Rip most, jedna lokalna ekološka aktivistica odbacila je tu ideju, rekavši da je to otprilike jednako vjerojatno kao da lisica preleti preko Hedza. I bila je u pravu. Osim problema s brodskim prometom, dugačak most s razgranatim stupovima također bi imao ozbiljan utjecaj na okoliš. Dana 24. srpnja ove godine, Melbourne je dobio neobičan prizor ispod Westgate mosta. Dva grbava kita igrala su se u rijeci Jara. Bio je to prvi takav susret u više od 10 godina. Zaljev Port Phillip ugošćuje brojne morske posjetitelje. Grbavi kitovi, južni pravi kitovi, dupini, čak i orke koje privlače tuljani. Broj kitova također raste. Godine 2016. zabilježen je rekord od 103 jedinke u blizini Melbournea. Promatranje kitova je unosan posao, a dupini se često pridružuju zabavi, osim kada se pojave orke. One su manje za igru, a više za male zalogaje. Dakle, utjecaj na kitove trebao bi biti uključen u studiju utjecaja na okoliš. To će dodatno povećati troškove. Tako da za sada nema mosta. Ali postoji još jedan, privlačniji način za prelazak između dviju poluotoka. Postoji trajektna linija između Queenscliffa i Sorrenta. Trajekti su započeli kao i većina dobrih poslova, s rizičnim idejama. 80. godina navigatori Paul Ring, Keith Finemore i Maury Cobbold primijetili su da Melbourne nema prijelaz preko zaljeva i pomislili su da mu treba brod. Godine 1983 pokrenuli su Peninsula Sea Road Transport. Recimo da ste u centru Melbournea i trebate doći do Point Nepeana. Vaše putovanje automobilom trajalo bi sat i pol. Taksi je preskup, 160 australskih dolara. Vožnja autobusom mogla bi potrajati 5 sati. I to je samo pola puta oko zaljeva. Dečki s trajekta znali su koliko je naporno doći kopnom između Point Lonsdale i Nepeana. Morao bi voziti cijelim putem oko zaljeva. To je pomalo kao da pokušavaš doći iz Grčke u Tursku bez prelaska Dardanela ili Bospora. Naravno, postoji način, ali to je slikovita ruta oko cijelog Crnog mora. Razumljivo je da su viktorijanske vlasti bile uzbuđene. Tko ne voli trajekte i novac? Dana 19. rujna 1987. Peninsula Princess počela je prevoziti putnike. Međutim, nije sve išlo glatko. Ovo mjesto se zove The Rip, sjećaš se? Samo nekoliko tjedana nakon početka službe, Peninsula Princess zapeo je u tim vjetrovima urlajućih 40-ih. Brod se ljuljao na pličaku i zbog toga mu se slomio propeler. Zbog toga je posao morao stati na neko vrijeme. Izgledalo je da su kritičari možda bili u pravu, jer nisu svi voljeli ideju trajekta. Protivnici su čak mislili da je to glupo. Rekli su da će novost brzo dosaditi. Pa bili su u krivu. Popravci na Peninsula Princess su obavljeni i posao je krenuo. Posao je išao toliko dobro da su dodana još dva broda. MV Queenscliff 1993. godine i MV Sorrento 2001. godine. Sea Road Ferries je svima dokazao suprotno, iako je geografija uvijek bila na njegovoj strani. Brodovi su skratili putovanje između dviju poluotoka s nekoliko sati na otprilike 40 minuta. Danas Queenscliff i Sorrento prevoze više od 110.000 vozila godišnje preko Ripa. I budimo iskreni, zabavnije je nego puzati preko nekog visećeg mosta. Sea Road Ferries sada je institucija u Melbourneu i oni su više od putujućih parkirališta koja prevoze automobile preko zaljeva. Izgledaju kao minijaturni kruzeri. Trajekti imaju putničke salone s pogledom na zaljev Port Phillip. Ima prostora za djecu, starije osobe, čak i parove, a tu je i restoran. Putnici su čak uspjeli snimiti dupine kako izranjaju iz tjesnaca Bass. Trajekti nude nešto što viseći most nikada ne bi mogao. Večeru i predstavu. I ne planiraju stati na ovome što imaju sada. Tvrtka ulaže nova sredstva kako bi ostala ispred konkurencije. Jedno od tih ulaganja su novi terminali.
Trenutno, Sea Road Ferries gradi ono što naziva najsuvremenijim terminalom na svojoj pristanišnoj točki u Sorrentu. Nadogradnje uključuju moderniziranu čekaonicu s novim kioscima za hranu i piće. Još važnije, postoji bolja infrastruktura za ukrcaj i iskrcaj automobila. Već su završili potpuno novi terminal na svojoj pristanišnoj točki u Queenscliffu. Otvoren je u travnju 2023 godine i osvojio je nagrade u samo 2 godine. To bi bila nagrada Architectural Master Prize, međunarodna nagrada za arhitekturu, stvorena kako bi se odala počast izvrsnosti. A ja još uvijek čekam da mi YouTube dodijeli taj dijamantni gumb. Znate što trebate učiniti? Pretplatite se. Sea Road Ferries je pretvorio RIP u nešto praktično, čak i ugodno. Ali nemojte zaboraviti, to je ipak i dalje biznis. Most bi bio izravna konkurencija, a javnost je već na njihovoj strani. Uostalom, zašto zamijeniti slikovitu vožnju trajektom za skupu, ružnu betonsku ploču? Ali trajekti su daleko od savršenih. Unatoč modernizaciji terminala, brodovi još uvijek imaju veliki problem koji nikada neće moći riješiti. The RIP je, The RIP. RIP je priredio Peninsula Princess grub doček na njezinom prvom putovanju, a vode se od tada nisu smirile. Zato se sami trajekti ne mogu puno mijenjati. Veći ili brži brodovi nisu opcija. More je jednostavno previše nemirno. Istraživači s Kraljevskog instituta za tehnologiju u Melbourneu proučavali su problem i došli do istog zaključka. RIP postavlja pravila. Dakle, NIMBY i njihove trajekte možda neće moći zauvijek spriječiti izgradnju mosta, pogotovo sada. Broj stanovnika Melbournea raste. Očekuje se da će negdje između 2031. i 2032. Melbourne prestići Sydney i postati najnaseljenije gradsko područje u Australiji. Broj stanovnika povećat će se na više od 6 milijuna ljudi. Središnja poslovna četvrt Melbournea već je najgušće naseljeno urbano područje u Australiji, s 19.000 stanovnika po četvornom kilometru u 2018. godini. Ali širenje tu ne završava. Carlton, South Yarra, Fitzroy i Collingwood zaokružuju prvih 5 najgušće naseljenih predgrađa Viktorije. Vjetrovi nisu otjerali ljude. Australci se tamo sele zbog boljih poslovnih prilika i nižih troškova života. Također je postao središte međunarodne migracije, zahvaljujući poticajima vlade države Viktorije. Većina novopridošlih su mladi. Grad ima više rođenih nego umrlih. Zato će javna infrastruktura morati pratiti taj rast, a to će uključivati i rubna područja. To je jednostavan slučaj ponude i potražnje. Kako se sve više ljudi seli u središte Melbournea, cijene nekretnina rastu. To tjera novo pridošle prema predgrađima bliže RIP-u, a s njima dolazi i potražnja za boljim prometnim vezama. To bi moglo značiti i više Sea Road trajekata. Ali postoji mali problem cijene prelaska kanala. Jeste li mislili da su sve one zabavne stvari na brodu ili u terminalu besplatne? Od ožujka 2025. jednosmjerna karta košta $49. Zvuči skupo, ali ako pogledate širu sliku, možete staviti tu cijenu u kontekst. Trajekt s kopna do Tasmanije košta $115. Spirit of Tasmania plovi 258 milja, odnosno 415 km, od Geelonga do Devonporta. To ispada oko $3.60 po kilometru. Prijelaz preko RIP-a? Pokušajte $15 po kilometru. Dakle, bez obzira na to koliko bi izgradnja koštala, mostarina ne bi ni približno dosegnula tu cijenu. Barem ne još dugo vremena. A kad smo već kod vremena, 40 minuta možda neće biti dovoljno brzo, pogotovo ako broj stanovnika u predgrađima nastavi rasti. Vrijeme putovanja preko visećeg mosta bilo bi znatno kraće. Putovanje bi obično trajalo samo 2 minute i 30 sekundi. Možda mislite da bi sav taj povećani promet doveo do više zagađenja. Zapravo biste pogriješili. Most bi zapravo učinio suprotno. Istraživači su rekli da trenutna situacija na cestama nije ekološki održiva. Dolazak više ljudi u područje Melbournea samo će to pogoršati. Nova vozila značila bi povećanu potražnju na lokalnim cestama i na trajektima. Most preko RIP-a uštedio bi puno vremena za putovanje. Godine 2023. Bivši gradonačelnik poluotoka Mornington, Steve Holland, uključio se u raspravu o mostu preko RIP-a. Na neki način. Nacrtao je dijagram na salveti i stavio lijepu okruglu cijenu. $20 milijardi. Ideja je barem potaknula ljude na razgovor. S druge strane RIP-a, bivša gradonačelnica Isabel Tolhurst jasno je dala do znanja da njezina općina ne podupire taj skupi projekt. Nakon toga je ublažila svoj stav, ali poruka je bila jasna. Hvala, ali ne hvala.
Kako Melbourne raste, novi doseljenici možda će početi postavljati zahtjeve koji se starim mještanima neće svidjeti. Za sada, ipak, još uvijek možete preplivati rip pod nadzorom i ne morate brinuti o izbjegavanju stupova mosta dok prelazite. Hvala što ste mi se pridružili. Nadam se da ste uživali u videu, a ako želite vidjeti još ovakvih videa, razmislite o pretplati i uključite obavijesti. Zaista čini razliku. Hvala još jednom i vidimo se sljedeći put u Map Packu.